Izaija Prvi dio knjige proroka Izaije Proroštvo prije Sirsko-Efraimskog rata Poglavlje prvo Naslov Viđenje Izaije sina Amosova, koje je imao o Judeji i Jeruzalemu, udane Uzije, Jotama, Ahaza i Ezekije kraljeva judejskih. Protiv glupog naroda, čujte nebesa, poslušaj zemljo, jer Jahve govori. Sinove sam ti odgojio, podigao, ali se oni od mene odvrgoše. Vo poznaje svoga vlasnika, magarac jasle gospodareve, Izrael ne poznaje, narod moj ne razumije. Kazna judeje Jao grešna li naroda, puka u zlu ogrezla roda zlikovačkog pokvarenih sinova. Jahvu ostaviše, prezreše sveca Izraelova, njemu su okrenuli leđa, da gdje da vas još udarim odmetnici tvrdokorni. Sva je glava bolna, srce iznemoglo, od pete do glave nigdje zdrava mjesta, već ozljede, modrice, otvorene rane, ni očišćene, ni povijene, ni uljem ublažene zemlja vam opustje, gradove oganj popali, njive vam na oči haraju tuđinci, pustoš ko kad propade Sodoma. Kći Sionska ostade kao koliba u vinogradu, kao pojata u polju krastavaca, kao grad opsjednut. Da nam Jahve nad vojskama ne ostavi ostatak, bili bismo ko Sodoma, gomori slični protiv vjerskog licemjerja. Čujte riječ Jahvinu glavari Sodomski, poslušaj zakon Boga našega, narode Gomorski. Što će mi mnoštvo žrtava vaših, govori Jahve, sit sam ovnujskih paljenica i pretiline gojne teladi, i krv mi se ogadi bikova, janjaca i jaradi. Kad mi lice vidjet dolazite, tko od vas ište da gazite mojim predvorima? Prestanite mi nositi ništavne prinose, kad mi omrznu. Mlađaka, subote i sazive ne podnosim zborovanja i opačine. Mlađake i svetkovine vaše i sve duše mrzim, teški su mi, podnijeti ih ne mogu. Kad na molitvu ruke širite, ja od vas oči odvraćam. Molitve samo množite, ja vas ne slušam. Ruke su vam u krv ogrezle, operite se, očistite. Uklonite mi s očiju dijela opaka, prestanite zločiniti. Učite se dobrim dijelima, pravdi težite. Ugnjetenom pritecite u pomoć, siroti pomozite do pravde, za udovu se zauzmite. Hajde dakle da se pravdamo, govori Jahve. Budul vam grijesi kao grimiz, pobjeljeće poput snijega. Kao purpur budu li crveni, postaće kao vuna. Htjednete li me poslušati, uživat ćete plodove zemaljske. U buntovništvu ako ustrajete, proždrijeće će vas mač. Tako usta Jahvina govorahu. Plač nad Jeruzalemom. Kako li posta bludnicom, tvrđa vjerna. Bješe puna pravičnosti. Pravda u njoj stolovala, a sad ubojice srebro ti se u trosku obratilo, vino se razvodnjelo. Knezovi se tvoji odmetnuli, statima se pobratili. Svi za mitom hlepe, za darovima lete. Siroti pravdu uskraćuju, udovička parnica ne stiže k njima. Stog ovako govori Jahve, gospod nad vojskama, junak Izraelov. Ah, kad se iskalim na protivnicima i osvetim dušmanima. Kada na te ruku pružim, da lužinom tvoju trosku očistim, da iz tebe uklonim olovo, da ti opet postavim suce kao negda savjetnike kao u početku, pa da te zovu gradom pravednim tvrđom vjernosti. Sud pravedni okupit će Sion, a pravda obraćenike njegove. Otpadnici i grešnici skršit će se zajedno, a oni što Jahvu napuštaju poginut će. Protiv svetog drveća Da, stidjet ćete se zbog hrastova što ih sad obožavate i crvenjet ćete zbog gajeva u kojima sad uživate. Jer bit ćete poput hrasta osušena lišća i poput gaja u kojem vode nema. Junak će biti kućina a iskra djelo njegovo zajedno će izgorjeti, a nikoga da ugasi. Izaija, poglavlje drugo, vječni mir. Viđenje Izaije, sina Amosova, o Judeji i Jeruzalemu. Dogodit će se na kraju dana. Gora doma Jahvina bit će postavljena vrh svih gora, uzvišena iznad svih brijegova. K njoj će se stjecati svi narodi, nagrnut će mnoga plemena i reći, hajde, uziđimo na goru Jahvinu, pođimo u dom Boga Jakovljeva. On će nas naučiti svojim putovima, hodit ćemo stazama njegovim, jer će iz Siona zakon doći, iz Jeruzalema riječ Jahvina. On će biti sudac narodima, mnogim će suditi plemenima, koji će mačeve prekovati u plugove, a koplja u srpove neće više narod dizat mača protiv naroda, niti se više učit ratovanju. Hajde, dome Jakovljev, u Jahvinoj hodimo svjetlosti. Jahvin dolazak Da, ti si svoj odbacio narod, dom Jakovljev, jer je pun vračeva s istoka i gatara kao filistejci, brati me se stuđincima. Zemlja mu je puna srebra i zlata, i blagu mu kraja nema. Zemlja mu je puna konja, kolima mu broja nema. Zemlja mu je prepuna kumira i oni se klanjaju pred dijelom ruku svojih, pred onim što njihovi načiniše prsti. Smrtnik će se poviti, čovjek sniziti, ne prašta im. Uđi među pećine, skri se u prašinu, pred užasom jahvinim, pred sjajem veličanstva njegova, kad ustane da potrese zemlju. Ohol pogled bit će skršen i bahatost ljudska ponižena, Jahve će se uzvisiti on jedini u dan onaj. Da, bit će to dan Jahve nad vojskama. Protiv svih oholih i bahatih, protiv sviju što se uzvisiše da ih obori, protiv svih cedrova libanonskih i svih hrastova bašanskih, protiv svih gora uznositih i svih bregova uzdignutih, protiv svake visoke tvrđe i svih tvrdih zidina, protiv sveg brodovlja taršiškog i svih brodova raskošnih. Oholost ljudska skršit će se i bahatost ljudska poniziti. Jahve će se uzvisiti, on jedini, udan onaj. I kumiri će netragom nestati uđite u rupe među pećinama i u spilje zemaljske pred užasom jahvinim, pred sjajem veličanstva njegova kad ustane da potrese zemlju. U dan onaj bacit će svaki svoje srebro i zlatne kumire koje sebi načini da im se klanja kad uteče u šupljine pećina i u raspukline stijena pred užasom jahvinim, pred sjajem veličanstva njegova kad ustane da potrese zemlju. Čuvajte se dakle čovjeka koji ima samo jedan dah u nosnicama, jer što vrijedi? Izaija Bez vlađe u Jeruzalemu Poglavlje treće Gle, gospod Jahve nad vojskama, oduzima Jeruzalemu i Judeji svaku potporu, pomoć u kruhu i pomoć u vodi, junaka i ratnika, suca i proroka, vraća i starješinu, pedesetnika i odličnika savjetnika i mudra gatara i onoga što se bavi čaranjem a za glavare postavljam im djecu dajem deranima da njima vladaju ljudi se glože jedan s drugim i svaki s bližnjim svojim dijete nasrće na starca prostak na odličnika te svatko brata hvata u očinskoj kući ti imaš plašt budi nam glavarom uzmi u ruke ovo rasulo a on će se u dan ona je braniti. Neću da budem vidar, nema u mene ni kruha ni plašta. Ne stavljajte me narodu za glavara. Jeruzalem se ruši i pada judeja, jer im se jezik i dijela Jahvi protive, te prko se pogledu slave njegove. Lice njihovo protiv njih svjedoči, razmeću se grijehom poput Sodome i ne kriju ga i ja u njima, sami sebi propast spremaju kažite, blago pravedniku, hranit će se plodom dijela svojih, jao opakome, zlo će mu biti, nan će pasti dijela ruku njegovih. Deran tlači narod moj, i žene njime vladaju. O narode moji, vladoci te tvoji zavode i rasklapaju put kojim hodiš. Ustade Jahve da se popravda s narodom svojim. Jahve dolazi na sud sa starješinama i glavarima svoga naroda. Vinograd ste moj opustošili, u vašim je kućama što oteste siromahu, s kojim pravom narod moj tlačite i gazite lice siromaha, riječ je Jahve, gospoda nad vojskama. Prigovor ženama I reče Jahve, što se to ohole kćeri Sionske, te ispružena vrata hode, okolo okom namiguju, koracima sitnim koracaju, grivnama na nozi zveckaju. Očelavit će gospod tjeme kćeri sionskih, obnažit će Jahve golotinju njihovu. U onaj će dan gospod strgnuti sve čime se ona ponosi, ukosnice i mjesečiće, naušnice, narukvice i koprene, poveze, lančiće, pojasave, bočice s i prijevjese, prstenje i nosne prstenove, skupocine haljine i plašteve, prijevjese i torbice, zrcala i košuljice, povezače i rupce. Mjesto miju mirisa smrad, mjesto pojasa konopac, mjesto kovrča tijeme obrijano, mjesto gizdave halje kostrijet, mjesto ljepote žig. Jeruzalemske udovice Muževi tvoji odmačaće pasti junaci tvoju u kreševu, vrata će tvoja kukat i tugovati, na zemlji ćeš sjedit napuštena. Izaja, poglavlje četvrto I sedam će se žena jagmiti za jednoga čovjeka, u dan onaj. Svoj ćemo kruh jesti, reći će, i u halje se svoj oblačiti. Daj nam samo da tvoje ime nosimo, skini sa nas svu sramotu našu. Ostatak Jeruzalema U onaj će dani izdanak Jahvin biti na diku i na slavu, a plod zemlje na ponosi ures spašenima u Izraelu. Koji ostanu na Sionu i prežive u Jeruzalemu, zvaće se Sveti i bit će upisani da u Jeruzalemu žive. Buduća obnova Kad gospod spere ljagu kćeri Sionskih i obriše s Jeruzalema krv prolivenu, dahom suda i dahom što spaljuje, sazdat će Jahve nad svom gorom Sionskom i nad svim što ondje budu zborovali, oblak s dimom danju, a noću sjaj ognja žarkoga. Jer vrh svega slava će biti zaklon i sjenica da zasjenjuje danju od pripeke, štit i utočište od pljuska i oluje. Izaija, poglavlje peto Pjesan o vinogradu Zapjevat ću svojemu dragome, pjesmu svog ljubljenog njegovu vinogradu. Moj je dragi imao vinograd na brežuljku rodnome. Okopa ga, iskrči kamenje, posadi ga lozom plemenitom. Posred njega kulu on podiže i unj tjesa kmetnu. Nadaše se da će uroditi grožđem, a on izrodi vinjagu sad žitelji Jeruzalemski i ljudi judejci, presudite između mene i vinograda mojega. Što još mogu učiniti za svoj vinograd, a da nisam učinio? Nadah se da će uroditi grožđem, zašto vinjagu izrodi? No sad ću vam reći što ću učiniti od svog vinograda. Plot ću mu soriti da ga opustoše, zidinu razvaliti da ga izgaze. U pustošću ga obratiti, ni obrezana, ni okopana, neku drač i trnje sav zaraste. Zabranit ću oblacima da dažde nad njime. Vinograd Jahve nad vojskama, dom je Izraelov. Izabrani nasad njegov, ljudi i judejci. Nadao se pravdi, a eto nepravde. Nadao se pravičnosti, a eto vapaja. Kletve Ja vama koji kuću kući primičete, i polje s poljem sastavljate, dok sve mjesto ne zauzmete, te postanete jedini u zemlji. Na uši moje reče Jahve nad vojskama, doista, mnoge će kuće opustjeti, velike i lijepe, bit će bez žitelja. Deset rali vinograda dat će samo bačvicu, mjera sjemena dat će samo mjericu jao onima što već jutrom na uranku žestokim se pićem zalijevaju i kasno noću sjede vinom raspaljeni. Na gozbama im harfe i citare, bubnjevi i frule uz vino, a za dijelo jahvino ne mare, ne gledaju dijelo ruku njegovih. Stoga će u ropstvo narod moj odvesti, jer nema razumnosti. Odličnici njegovi od gladi će umirati, puk njegov od žeđi će gorjeti. Da, podzemlje će razvaliti ždrijelo, a razjapit će ralje neizmjerne, da se u njih strmoglave odličnici mu i mnoštvo sa svom grajom i veseljem. Smrtnik će nikom poniknuti, ponizit se čovjek, oborit će se pogled silnih. Jahve nad vojskama uzvisit će se sudom i Bog će sveti otkrit svetost svoju. Jaganci će pasti kao na pašnjacima, a jarci će brstiti po ruševinama bogataškim. Jao onima koji nase krivnju vuku volovskom užadi i grijeh kolskim konopcem. Onima što govore, neka pohiti, neka poteče s dijelom svojim, da bismo ga vidjeli, neka se približi i završi naum sveca Izraelova, da bismo znali. Jao onima koji zlo dobrom nazivaju, a dobro zlom, koji od tame svjetlost prave, a od svjetlosti tamu, koji gorko slatkim čine, a slatko gorkim. Jao onima koji su mudri u svojim očima i pametni sami pred sobom. Jao onima koji su jaki u vinu i junaci u miješanju jakih pića, onima koji za mito brane krivca, a pravedniku uskraćuju pravdu. Zato, kao što plameni jezici proždiru slamu i kao što nestaje suha trava u plamenu, tako će korijen njihov istrunuti, poput praha razletjet se pupoljak njihov, jer odbaciše zakon Jahve nad vojskama i prezreše riječ sveca Izraelova. Gnjev Jahvin Zato se raspali gnjev Jahvin protiv njegova naroda, i on diže ruku na nj i udari ga, te se potresoše gore. Trupla njihova leže ko smeće po ulicama. Ali gnjev se njegov još ne smiri, ruka mu je sveđer podignuta. Asirska najezda On podiže stijeg ratni narodu dalekom, zazviždi mu na kraj zemlje igle brzo spremno hita. U njemu nema trudna ni sustala, ni dremljiva, niti snena. Oko boka pojas ne otpasuje, na obući ne driješi remena. Strijele su mu dobro zašiljene, lukovi mu svi zapeti. Kremen su kopita konja njegovih, vihor su točkovi bojnih mukola. Rika mu je ko lava i riče kolavovi lavovi mladi. Reži, grabi plijen i odnosi, a nikoga da mu ga istrgne. U dan onaj režat će na njega, ko što more buči, pogledaš li zemlju svet mina, tjeskoba, svjetlost proguta tmina oblačna. Izaija Druga knjiga o Emanuelu Poglavlje šesto Izaijin poziv One godine kad umrije kralj Uzija, vidjeh gospoda gdje sjedi na prijestolju visoku i uzvišenu. Skuti njegova plašta ispunjahu svetište. Iznad njega stajahu serafi, svaki je imao po šest krila. Dva krila da zakloni lice, dva da zakrije noge a dvama je krilima letio. I klicahu jedan drugome, svet, svet, svet Jahve nad vojskama, puna je sva zemlja slave njegove. Od gromka glasa onih koji klicahu stresoše se dovraci na pragovima, a dom se napuni dimom. Rekoh, u meni propadoh, jer čovjek sam nečistih usana, u narodu nečistih usana prebivam, a oči mi vidješe kralja, Jahvu nad vojskama. Jedan od serafa dolet je k meni. U ruci mu žerava koju uze kliještima sa žrtvenika. Dotače se njome mojih usta i reče. Evo, usne je tvoje dotaklo. Krivica ti je skinuta i grijeh oprošten. Tad čuh glas gospodnji. Koga da pošaljem? I tko će nam poći? Ja rekoh, evo me, mene pošalji. On odgovori, idi... I reci tom narodu, slušajte dobro, ali nećete razumjeti. Gledajte dobro, ali nećete spoznati. Otežaj salom srce tom narodu, ogluši muši, zaslijepi oči, da očima ne vide, da ušima ne čuje, i srcem da ne razumije kako bi se obratio i ozdravio. Ja reko, dokle o Gospode. On mi odgovori, dok gradovi ne opuste, i ne ostanu bez žitelja, dok kuće ne budu bez ikoga živa i zemlja ne postane pustoš, dok Jahve daleko ne protira ljude. Haranje veliko pogodit će zemlju i ostane li u njoj još desetina i ona će biti zatrta poput duba kad ga do panja posijeku. Pan će njihov biti sveto sjeme. Izaija, poglavlje sedmo. Prva opomena Ahazu. U one dane judejskoga kralja Ahaza, sina Jotamova, sina Uzina, aramski kralj Rason i izraelski kralj Pekah, sin Remalin, zavojštiše na Jeruzalem, ali ga ne mogoše zauzeti. Tada dojaviše domu Davidovu. Aramci se utaborili u Efraimu. Na tu vijest uzdrhta srce kraljevoj i srce svega naroda, kao što u šumi drveće ustrepta od vjetra. I Jahve reče Izaiji, Iziđi pred Ahaza, ti i sin tvoj šar Jašub, do nakraj vodovoda gornjeg ribnjaka, na putu u Valjarevo polje. Recimo, pazi, smiri se, ne boj se, i nek ti ne premire srce od ovih dvaju ugaraka zadimljenih. Od raspaljenog bijesa Rasona Aramskog i sina Remalina, jer Aram, Efraim i sin Remalijin smisliše tvoju propast. Pođimo, rekoše na Judeju, uplašimo je i osvojimo da u njoj zakraljimo sina tabelova. Ovako govori Jahve gospod. To se neće zbiti, toga biti neće. Damask je glava Aramcima, a Damasku je glava Rason. Samarija je glava Efraimcima, a Samariji je glava Remalija. Još 65 godina i Efraim razoren neće više biti narod. Ako se na mene oslonite, održat se nećete. Druga opomena Ahazu, znak Emanuela. Jahve opet progovori Ahazu i reče mu, Zaišti od Jahve Boga svoga jedan znak za sebe iz dubine podzemlja ili gore iz visina. Ali Ahaz odgovori, ne, neću iskati i neću iskušavati Jahvo. Tada reče Izaija, čujte dome Davidov, zar vam je malo dodijavati ljudima, pa i Bogu mom dodijavate? Zato sam će vam gospodin dati znak, evo, začeće djevica i roditi sina i nadjenut će mu ime Emanuel. Vrhnjem i medom on će se hraniti, dok ne nauči odbacivati zlo i birati dobro. Jer prije nego dječak nauči odbacivati zlo i birati dobro, opustit će zemlja, zbog koje strepiš od dvaju kraljeva. Protiv tebe i protiv tvoga naroda i protiv kuće oca tvojega dovest će Jahve dane kakvih nebijaše otkad se Efraim odvoji od jude, kralja Asirskoga. U onaj dan zazviždat će Jahve muhama na ušću Egipatskih rijeka i pčelama u zemlji Asirskoj, da dođu i popadaju po strmim dolovima, po rasjelinama stijena, po svim trnjacima i svim pojilištima. Udan onaj, gospod će obrijati britvom najmljenom s onu stranu Eufrata, kraljem Asirskim, kosu s glave, dlake s nogu i bradu s obraza. Udan onaj, svatko će hraniti po kravu i dvije ovce, i od obilja mlijeka koje će mu dati, hranit će se vrhnjem, vrhnjem i medom hranit će se, koji god u zemlji preostanu. Udan onaj, gdje god bijaše tisuću čokota, vrijednih tisuću srebrnika, izrast će drač i trnje. Ona će polaziti sa strijelom i lukom, jer sva će zemlja u drač i trnje zarasti, a po svim gorama gdje se motikom kopalo, nitko više neće ići, strašeći se trnja i drača, onu da će goveda pasti i gaziti ovce. Izaija Poglavlje osmo Rođenje Izaijina sina Reče Jahve Uzmi veliku ploču i napiši na njoj ljudskim pismom. Maher šalal haš baz. Brz grabež, hitar plijen. Potom uzeh vjerne svjedoke svećenika Uriju i Zahariju, sina Berekina. Približih se proročicite ona zače i rodi sina. Jahve mi reče, nazovi ga Maher Shalal Hašbaz, jer prije nego što dijete počne tepati tata i mama, nosit će se pred kralja Asirskog sve bogatstvo Damaska i plijen Samarije. Šiloah i Eufrat i opet mi reče Jahve, jer narod ovaj odbacuje mirne tekućice Šiloaha, a dršće pred Rasonom i pred sinom Remalinim. Navest će gospod na vas vodu Eufrata silnu i veliku, kralja Asirskog i svu slavu njegovu, i ona će izići iz rukava svoga, preliti se preko svih obala, provalit će u Judeju, razlit se i poplaviti je, popeti se do grla njezina. I krila će svoje raširiti preko cijele tvoje zemlje, o Emanuele. Prijetnja zavojevačima Udružite se samo narodi, al bit ćete smrvljeni. Poslušajte vi, kraljevi daleki, pašite se, bit ćete smrvljeni, pašite se, bit ćete smrvljeni. Kujte na um, bit ćete uništeni. Dogovarajte se samo, bit će uzalud jer s nama je bog jahve kamen spoticanja jer ovako mi reče jahve kad me rukom uhvatio i opomenuo da ne idem putem kojim narod ovaj ide ne zovite urotom sve što narod ovaj urotom zove ne bojite se čega se on boji i nemajte straha jahve nad vojskama on jedini nek vam svet bude jedino se njega bojite strah od njega nek vas prožme. On će vam biti zamka i kamen spoticanja i stijena posrtanja za obje kuće Izraelove, zamka i mreža svim Jeruzalemcima. Mnogi će od njih posrnuti, pasti, razbiti se, zaplesti se, uhvatiti. Izai besjeda učenicima Pohrani ovo svjedočanstvo, zapečati ovu objavu među učenicima svojim. Čekat ću Jahvu koji je lice svoje sakrio od doma Jakovljeva. U njega ja se uzdam. Evo, ja i djeca koju mi Jahve dade, Izraelu smo znak i znamenje od Jahve nad vojskama što prebiva na gori Sionskoj. Reknuli vam, duhove pitajte i vrače koji šapću i mrmljaju. Dakako, narod mora pitati svoje bogove i za žive u mrtvih se raspitati. Uza zakon, uza svjedočanstvo, tko ne rekne tako, zoru neće dočekati. Hod u noći Luta će zemljom potlačen i gladan, izgladnjela bijes će ga spopasti, proklinjaće svoga kralja i svoga boga. Okrenel se k nebu, pogledal po zemlji, gle, svuda samo mrak i strava, svuda tmina tjeskobna, ali će se tama raspršiti jer više neće biti mraka gdje je sad tjeskoba. Bogojavljenje U prvo vrijeme on obesijeni zemlju Zebulunovu, ali u vrijeme posljednje on će proslaviti put uz more s one strane Jordana, Galileju Pogansku. Izaija, poglavlje deveto Narod koji je u tmini hodio svjetlost vidje veliku one što mrklu zemlju obitavahu, svjetlost jarka obasja. Ti si radost umnožio, uvećao veselje, i oni se pred tobom raduju, kao što se ljudi raduju žetvi, ko što kliču kad se dijeli plijen. Teški jaram njegov, prečku što mu pleća pritiskaše, šibu njegova goniča slomi kao dan midjanski. Da, sva bojna obuća, svaki plašt krvlju natopljen, izgorjeće i bit će ognju hrana. Jer dijete nam se rodilo, sina dobismo, na plećima mu je vlast, ime mu je savjetnik divni, bog silni, otac vječni, knez mironosni. Na daleko vlast će mu se sterat i miru neće biti kraja, nad prijestoljem Davidovim, nad kraljevstvom njegovim, učvrstit će ga i utvrdit u pravu i pravednosti. Od sada i do vijeka učinit će to privržena ljubav Jahve nad vojskama. Jahvina odmazda Gospod posla riječ protiv Jakova i ona pade na Izraela. Sazna je sav narod njegov, Efraim i stanovnici Samarije, koji govorahu naduta i ohola srca. Opeke nam popadaše, gradit ćemo Sa, sa sjekoše nam divlje smokve, Cedre ćemo posaditi. Ali Jahve podiže na brdo Sion Njegove protivnike I podbada neprijatelje njegove. Aram s istoka, Filistejce sa zapada, Da svim ustima proždiru Izraela. Na svetog gnjev se njegov neće smiriti, Ruka će mu ostat ispružena. Ali se narod nije obratio onom koji ga je bio, ne tražiše Jahvu nad vojskama. Zato Jahve ociječe Izraelu glavu i rep, palmu i rogoz u jednom danu. Starješina i odličnik, to je glava, prorok, učitelj laži, to je rep. Oni što vode narod taj, zavode ga, a koji se vodit daju, propali su. Stog mu gospod neće poštedjet mladića, sirotama njegovim i udovicama smilovat se neće. Sav je taj narod bezbožan i zao, na sva usta bezumno govori. Na sve to gnjev se njegov neće smiriti, ruka će mu ostat ispružena. Da, bezbožno se, ko oganj razmahala, drači trnje proždire, pa upali šumsku guštaru, stupovi se dima podižu. Planti zemlja od gnjeva jahvina, narod ognju hrana postaje. Nitko ni brata svog ne štedi, svatko jede meso svog susjeda. Proždire s desna i opet je gladan, guta s i opet sitnije. Manaše Efraima, Efraim Manaše, obojca zajedno judu. Na sve to gnjev se njegov neće smiriti, ruka će mu ostat ispružena. Izaija, poglavlje deseto jao onima koji izdaju odredbe nepravedne, koji ispisuju propise tlačiteljske, koji uskraćuju pravdu ubogima i otimlju pravo sirotinji mog naroda, da oplijene udovice, da opljačkaju sirote. Što ćete činiti u dan kazne, kad iz daleka propast dođe? Kom ćete se za pomoć uteći? Gdje ostaviti blago svoje, da se ne morate među roblje pognuti? past među poklanima. Na sve to gnjev se njegov neće smiriti, ruka će mu ostat ispružena. Protiv jednog asirskog kralja Jao asiru šibi gnjeva mojega, prutu kojim sržba moja zamahuje. Na puk ga poslah nevjeran, na narod što me razjari, da ga oplijeni i opljačka, da ga izgazi ko blato na ulici. Ali on nije tako mislio, i u srcu nije tako sudio, već u srcu zasnova zator istrebljenje mnogih naroda. Govoraše, nisu li svi knezovi moji kraljevi, nije li kalno kao Karkemiš, nije li hamat kao Arpad, Samarija kao Damask, kao što mi ruka dosegnu kraljevstva kumira, bogatija kipovima od Jeruzalema i Samarije, kao što učinih sa Samarijom i kumirima njenim, neću li učiniti s Jeruzalemom i slikovima njegovim. I kad dovrši gospod sve dijelo svoje na gori Sionu i u Jeruzalemu, kaznit će plod ohola srca kralja Asirskog i drskost njegovih ponositih očiju, jer reče, učinih snagom svoje ruke i mudrošću svojom, jer sam uman, uklonih međunarodima i blaga njihova opljačkah, kao junak oborih one, što sjede na prijestoljima. Ruka moja kao gnijezda zgrabi bogatstva naroda. Kao što se kupe ostavljena jaja, zemlju svu sam pokupio i nikog ne bi krilima da zalepće, kljun otvori, zapijuče. Zar se hvali sjekira povrh onog koji njome siječe? Hoće li se oholit pila povrh onog koji njome pili? Koda šiba maše onim koji je podiže, il štap diže onog koji drvo nije jahve nad vojskama poslat će stoga gojaznima njegovim skončanje slavu će mu ognjem potpaliti kao što se vatra potpiruje svjetlost izraelova bit će poput ognja svetac njegov kao plamen koji će zapalit i proždrijeti drač njegov i trnje njegovo u jednome danu i krasotu njegovih šuma i voćnjaka uništit će od srčike do kore, ona će biti ko bolesnik što se trne. Ostatak stabala šumskih bit će lako izbrojiti, dijete će ih lako popisati. Ime Šear Jašub U onaj dan ostatak Izraelov i preživjeli iz kuće Jakovljeve neće se više oslanjati na onoga koji ih bije, već će se iskreno oslanjati na Jahvu sveca Izraelova ostatak će se vratiti, ostatak Jakovljev Bogu Jakome. Najava uništenja Zaista, o Izraele, sve da naroda tvojeg ima kao pijeska u moru, samo će se ostatak njegov vratiti. Određeno je uništenje, pravda se prelila, Jahve, gospod nad vojskama, poharat će kako odredi svu zemlju. Proroštvo zato ovako govori Jahve nad vojskama. O narode moj što prebivaš na Sionu, ne boj se Asira kad te šibom tuče, kad štap diže na tebe. Jer još malo, vrlo malo i gnjev moj će prestati, moja će ih jarost uništiti. Najn će Jahve nad vojskama bićem zamahnuti, kao kad udari Midjan na stijeni Orebu, i štap će dići nad more, ko na putu Egipatskom. U onaj dan, sleđa će ti breme pasti, i jaram njegov svrata će ti nestat. Zavojevač Ide on od Rimona, dolazi na Ajat. Prelazi Migron, u Mikmasu breme odlaže. Prelaze Klance, u Gebi im je noćište. Ramadršće, Gibea Šaulova bježi. Viči za glasa, bat galime, slušaj ga lajšo, odgovori mu anatote, Madmena mena pobježe, utekoše stanovnici gebimski. Još danas zaustavit će se u nobu, rukom prijeti gori kćeri Sionske, brijegu Jeruzalemskom. Gle Jahve, gospod nad vojskama, kreše grane silom strahovitom. Najviši su vrsti posječeni, po sniženi. Pod sjekirom pada šumska guštara, sa slavom svojom pada Libanon. Izaija, poglavlje 11. Dolazak pravednoga kralja. Isklija će mladica iz panja išajeva, Izdanak će izbiti iz njegova korijena. Na njemu će duh Jahvin počivat, duh mudrosti i umnosti, duh savjeta i jakosti, duh znanja i straha gospodnjeg. Prodahnut će ga strah gospodnji, neće sudit po viđenju, presuđivati po čuvenju već po pravdi će sudit ubogima i sud prav izricat bijednima na zemlji. Šibom riječi svoje ošinuće silnika, a dahom iz usta ubit bezbožnika. On će pravdom opasati bedra, a vjernošću bokove. Vuk će prebivati s jagnjetom, a ris ležati s kozlićem, tele i lavić zajedno će pasti, a djetešce njih će vodit krava i medvjedica zajedno će pasti, a mladunčad njihova skupa će ležati, lav će jesti slamu ko govedo. Nad rupom gujinom igrat će se dojenče, sisanče će ruku zavlačit u leglo zminje. Zlo se više neće činiti, neće se pustošiti na svojoj svetoj gori mojoj. Zemlja će se ispuniti s poznajom jahvinom, kao što se vodom pune mora. Povratak izgnanika u dan onaj iša je vizdanak dignut kao stijeg narodima, puci će željno tražiti. I prebivalište njegovo bit će slavno. U dan onaj Jahve će drugi put u ruku pružiti da otkupi ostatak svoga naroda. One što ostanu iz Asira i iz Egipta, iz Patrosa, Kuša i Elama, iz Šineara, Hamata i Morskih otoka. Podignut će stijeg narodima, sabraće Izraelu prognanike i skupiti ljudi raspršene sa sva četiri kraja zemlje. Ljubomor će nestati Efraimov, bit će istrijebljeni dušmani judini. Efraim neće više zavidjeti judi, a juda neće biti neprijatelj Efraimu. Filistejcima na zapadu za vrat će sjesti, zajedno će plijeniti sinove istoka. Ruku će svoju pružit na Edom i Moab bit će im pokorni sinovi Amonovi. Jahve će isušit zaljev mora Egipatskog, zamahnut će rukom protiv Eufrata. Snagom daha razbit će ga na sedam potoka, da se u obući može prelaziti. I bit će cesta ostatku njegova naroda, koji preživio bude iz Asira, kao što bijaše Izraelcima kad iziđoše iz zemlje Egipatske. Izaja. Poglavlje 12. Pjesma Zahvalnica Reći ćeš u dan onaj, hvalim te Jahve, razgnjevi se ti na mene, Al se odvratio gnjev tvoj i ti me utješi. Evo, Bog je spasenje moje, uzdam se, ne bojim se više, jer je Jahve snaga moja i pjesma, on je moje spasenje. I s radošću ćete crpsti vodu iz izvora spasenja. Reći ćete u dan onaj, Hvalite Jahu, prizivajte ime njegovo. Objavite narodima dijela njegova. Razglašujte uzvišenost imena njegova. Pjevajte Jahvi, jer stvori divote, neka je to znano po svoj zemlji. Kličite i radujte se stanovnici Siona, jer je velik među vama svetac Izraelov. Izaija Proroštva o stranim narodima Poglavlje 13. Protiv Babilona Proroštvo o Babilonu koje vidje Izaija sin Amosov. Na goletnu brdu dignite zastavu, vičite im iz sveg grla. Mašite rukom, neka dođu na vrata Kneževska. Zapovjed dadoh svetim svojim ratnicima, gnjevu svom pozvah svoje junake koje slave veličanstvo moje. Čuji, žagor na gorama kao silna naroda. Čuj, buka kraljevstva sakupljenih naroda. To Jahve nad vojskama za boj vojsku pregleda. Iz daleka kraja z granica neba dolaze oni, Jahve i oruđa gnjeva njegova, da svu zemlju poharaju. Kukajte, jer je blizu Jahvin dan, ko pohara dolazi od svemoćnog. I sve ruke stog malakšu. Svako ljudsko srce klone, strava ih je obrvala. Trudovi boli, već ih spopadaju i grče se korodilja. U prepasti jedan drugog motre, lica su im poput plamena. Dolazi nesmiljeni jahvin dan, gnjev i jarost, da upustoš zemlju prometne, da istrije bi iz nje griješnike jer nebeske zvijezde, a ni štapci neće više sjati svjetlošću. Pomrčat će sunce ishodeći i mjesec neće više svjetliti. Kaznit ću svijet za zloću, bezbožnike za bezakonje, dokrajući ću ponos oholih, poniziti nadutost silnika. Rijeđi će biti čovjek, nek žeženo zlato, rijeđi samrtnik od zlata ofirskog. Nebesa ću potresti, maknut će se zemlja s mjesta, od srđbe Jahve nad vojskama, u dan kad se izlije gnjev njegov. I tada, kao gazela preplašena, kao ovce koje nitko ne prikuplja, svatko će se vratit svom narodu, svatko će u zemlju svoju pobjeći. Koga stignu probost koga uhvate, mačem će sasjeći. Pred očima smrskat će im dojenčat, opljačkati kuće, silovati žene. Gle, podižem na njih medice, što ne cijene srebra i preziru zlato. Svi će mladići biti pokošeni sve djevojke zatrte. Na plod utrobe neće se smilovati, nad djecom im se oko neće sažaliti. Babilon, ures kraljevstva, ures i ponos kaldejski, bit će ko Sodoma i Gomora kad ih Bog zatrije nikad se više neće naseliti, od koljena do koljena ostat će nenapučen. Arapin ondje neće dizati šatora, nit će pastiri ondje počivati. Počivat će ondje zvijeri pustinske, sove će im napuniti kuće, nojevi će ondje stanovati, jarci plesati. Hijene će zavijati iz njegovih palača, a čaglji iz raskošnih dvorana. Vrijeme se njegovo bliži dani mu se neće produžiti. Izaija, poglavlje 14. Povratak iz progonstva Da, smilovat će se Jahve Jakovu i opet izabrati Izraela, dati mu da počine u svojoj zemlji. Pridružit će im se došljak i priključit se domu Jakovljevu. Sami će narodi po njih doći i odvesti ih u njihov kraj. A njih će dom Izraelov baštiniti u jahvinoj zemlji kao sluge i sluškinje. I zarobit će one koji njih bi jahu zarobili, i gospodovat će nad svojim tlačiteljima. Satira o smrti silnika. U dan kad ti jahve dade da počineš od svojih stradanja, nemira i teškog robovanja kojima te pritisnuše, zapjevaćeš ćeš ovu rugalicu kralju Babilonskom kako nestade silnika, kako nestade tlačenja. Jahve slomi štab zlikovački i žezlo vladarsko, što je bijesno bilo narode, udarcima bez kraja i konca, što je gnjevno vladalo narodima progonećih nemilice. Počiva, miruje sva zemlja, kličući od radosti. Nad tobom se raduju čempresi i cedri libanonski. Otkako si pao, ne dolaze nas više sjeći. Zbog tebe se uzbudi podzemlje, da te dočeka kada dođeš. U tvoju čast ono budi sjene, sve zemaljske mogućnike, ono diže s prijestolja sve kraljeve naroda. Svi ti oni progovaraju, i ti si skršen koji mi, nama si sličan postao. Oholost se tvoja sruši u podzemlje i buka tvojih harfa, pod tobom je ležaj od truleži, a crvi tvoj su pokrivač. Kako pade sa nebesa, svjetlonošo, sine Zorin, kako li si obore na zemlju ti vladaru naroda? U svom si srcu govorio, uspeću se na nebesa, povrh zvijezda Božijih, prijesto ću sebi dići, na zbornoj ću stolovati gori na krajnom sjeveru. Uzaći ću u visine oblačne, bit ću jednak višnjemu a sruši se u podzemlje, u dubine provalije, koji te vide motrete i o tebi razmišljaju. Je li to čovjek koji je zemljom tresao i drmao kraljevstvima, koji je u pustinju svijet obraćao i sa zemljom sravnjivao gradove, koji sužnjeva svojih nikad nije kući otpuštao? Kraljevi naroda svi u časti počivaju, svaki u svojoj grobnici, a ti si iz groba izbačen kao smeće odvratno pokriven poklanima mačem probodenima koji su na ploče grobne pobacani ko strvina zgažena nećeš se zružiti s njima u grobu jer si zemlju svoju uništio i narod svoj poklao i nikad se više neće spominjati plemezlikovačko spremite pokolj djeci za bezakonje otaca njihovih da se više ne dignu, da osvajaju zemlju i da ne pokriju lice svijeta. Proroštvo protiv Babilona Ustat ću na njih, riječ je Jahve nad vojskama, i zatrću Babilonu ime i ostatak, rod i porod, riječ je Jahvina. Daću ga u posjed ježevima i močvarama. Pomest ću ga metlom zatornom, riječ je Jahve nad vojskama. Slom Asirije zakleo se Jahve nad vojskama. Što zamislih, zbit će se, što naumih, izvršit će se. Skršit ću Asur u svojoj zemlji, zgazit ću ga na svojim gorama. Jaram njegov s njih će pasti, spast će im s pleća breme njegovo. Takva je odluka stvorena protiv čitave zemlje, takva je ruka pružena protiv svih naroda. A kad Jahve nad vojskama odluči, tko da se usprotivi? kada ruku ispruži, tko da je odvrati. Opomena Filistejcima One godine kad je umro kralj Ahaz, bi objavljeno ovo proroštvo. Ne raduj se, sva Filistejo, što se slomi štap koji te udarao, jer će iz korijena zminjeg izaći ljutica, što će izleći zmaja krila toga. Ubogi će pasti na mojim pašnjacima i u pouzdanju počivati siromasi glađu ću pomoriti rod tvoj i pobiti što od tebe ostane. Kukajte vrata, zapomaži grade, strepi sva filistejo, jer sa sjevera dim dolazi i čete njegove ne napušta nitko. Što će se tad odgovoriti glasnicima naroda? Jahve zasnova si i u njem su zaštićeni siromasi njegova naroda. Izaija, Poglavlje 15. Tužaljka nad Moabom Proroštvo Moabu, obnoć opustošen, šaptom pade armoab. Obnoć opustošen, šaptom pade Kir Moab. Uspinju se u hram Dibonski, na uzvišice da plaču. Nad nebom i nad medebom Moab Nariče. Sve su glave ostrižene, a sve brade obrijane. Na ulicama oblače vreće, na njegovim krovovima leleću, na njegovim trgovima svi nariču i suze prolijevaju. Jauču Hežbon i Eleala, to Jahasa jauk se čuje. Zato dršću bokovi Moabu strepi duša njegova. Srce Moabovo jeca, bjegunci mu idu do Soara. Da, uz brdo luhit uspinju se plačući, Putem horonaimskim razliježe se jauk nad propašću. Da, vode nimrimske postodoše pustinja, trava usahla, bilja nestalo zelenila više nema. Zato stečevinu koju stekoše i ono što prištedješe nose preko potoka vrba. Da. Jauk se razliježe po kraju moapskom. Kukanje mu do eglajima, kukanjemu do berelima. Da vode dimonske, krvi su pune, i još jednu nesreću dodajem dimonu, jednog lava na moapske bjegunce i na preživjele u zemlji. Izaija, poglavlje 16. Moapci bježe u Judeju. Šaljite jagajnce vladaru zemlje, od stijene prema pustinji do gore kćeri Sijonske. Kao razbjegle ptice, kao raspršeno gnijezdo, bit će kćeri Moabske na Arnonskim gazovima. Daj nam savjet, stvori odluku. Sred podneva sjenu svoju kao noć razastri. Sakri izagnane, ne izdaj bjegunca. Daj da kotebe tebe borave prognanici Moabski, budi im okriljem pred pustošnikom. Kad se skonča tlačitelj, kad nestane pustošnika, kad ugnjetač iščezne iz zemlje, učvrstit će se prijesto u blagosti i na njemu će vjerno stolovati u šatoru Davidovu sudac koji pravojište i pravdu čini. Tuželjka nad Moabom Čuli smo za nadutost Moaba, nadutost preveliku, za ponos, oholost i uznositost. Isprazno je njegovo hvastanje. Zato kuka Moab, nad Moabom svi jauču. Za kolačima grožđanim iz kir heresa jauču posve slomljeni, jer u venuše nasadi hežbonski trsije sibmansko i lišće su mu pomlatili gospodari naroda, sezaše do jezera, zamicaše u pustinju, izdanci mu do sezahu sve do mora. Zato plačem za trsijem sibmanskim kao što plače jazer, suzama te ja zalijevam hežbone i elealo. Nad plodovima tvojim, nad jematvom krik se začu. Nestade iz voćnjaka veselja i radosti. U vinogradima ne pocikuje se, ne kliče se od radosti, ne masti se vino u kaci, zamuknu podvikivanje. Zato utroba moja za Moabom poput harfe dršće, a grudi mi za Kir Herešom. Zaludu se pokazuje Moab, umara se na uzvišicama, Dolazeći u svetište da se moli, ništa postići neće. Proroštvo o Moabu Ovo je riječ koju nekoć reče Jahve protiv Moaba. A sada govori Jahve ovako. Za tri godine, godine najamničke, slava će Moabova sa svim velikim mnoštvom njegovim potamnjeti, a što od nje ostane, bit će maleno, slabo i nemoćno. Izaija Poglavlje 17. O Damasku Proroštvo o Damasku Gle, prestat će Damask biti gradom i postat će hrpom ruševina. Njegovi gradići, dovijek napušteni, bit će pašnjak stadima, ležat će u njima i nitko ih neće tjerati. Izgubit će Efraim utvrde, a Damask kraljevstvo. Ostatku Arama zbit će se što i slavi sinova Izraelovih riječ je Jahve nad vojskama. U onaj dan smanjit će se slava Jakovljeva. Spas će salo tijela njegova. Bit će ko kad žetelac žito hvata, a ruka mu žanje klasje, kao kad se pabirče klasovi u Refaimskoj dolini, ostaće samo pabirci. Ili kao kad se otresa maslina, dvije tri uljike sasvim na vrhu, četiri ili pet na granama drveta riječ je Jahve, Boga Izraelova. Kraj idolopoklonstva U onaj dan čovjek će pogledati na svog stvoritelja i upraviti očik svecu Izraelovu. Neće više gledati žrtvenika dijela svojih ruku, neće više gledati onoga što njegovi prsti stvoriše, ašere i sunčane stupove protiv Adonisovih vrtova. U onaj će dan gradovi tvoji biti napušteni, kao što bijehu napušteni Hivijski i Amorejski, kad ih ostaviše pred Izraelcima, i opustjet će, jer si zaboravio Boga svog spasenja i nisi se spomenuo stijene svoje snage. Stog i sadiš ljubke biljke, i strane presađuješ mladice, u dan kad ih posadiš, one izrastu, a ujutro procvatu tvoje sadnice, al propada žetva u dan nevolje, u dan boli neizlječive. Poplava naroda Jao, buka naroda mnogobrojnih, buče kao što buči more, šum naroda koji šume kao što šumore silne vode. Šume narodi kao što silne vode šumore. Al kad on im zaprijeti, bježe daleko, po gorama razvijani kao pljeva na vjetru, ko prašina u vihoru. Na večer eto straha, prije svanuća više ga nema. To je sudba onih koji nas plijene i ko bonih što nas pljačkaju. Izaija, poglavlje 18. Proroštvo protiv kuša Ja o zemlji krilatih kukaca s one strane rijeka kuških tebi koja šalješ morem glasnike i vodom u čamcima rogoznim. Idite brze skoro teče, k narodu stasitu tamno putu, k narodu kog se boje odvajkada, narodu žilavu, zavojevaču, čija je zemlja rijekama izbrazdana. Svi stanovnici kruga zemaljskoga i vi žitelji zemlje, kad se zastava na brdu digne, gledajte, kad rog zatrubi, slušajte jer ovako mi govori Jahve. Mirno ću gledati s mjesta svojega, ko prozirna žega podnevna, ko rosan oblak za vrućine žetvene, prije berbe, kad loza odsvate i cvijet u grozdove dozri, nožima će posjeći mladice, povezati, ukloniti grane. Svi će biti ostavljeni, grabljivcima gorskim i zvjerima zemaljskim. Grabljivice će na njima ljetovati, zvijeri zemaljske zimovati. U ono će vrijeme narod stasit i tamnoputan, narod kojega se boje od vajkada, narod žilav i zavojevački, čija je zemlja izbrazdana rijekama, donositi darove Jahvi nad vojskama, k mjestu imena Jahve nad vojskama na goru Sion. Izaija, poglavlje 19. Protiv Egipta proroštvo o Egiptu. Gle, Jahve sjedi na brzu oblaku, u Egipat dolazi. Dršću pred njim i doli egipatski, u njedrima premire srce Egipćana. Podbosću Egipćane protiv Egipćana. I brat će se s bratom svojim boriti, drug s drugom, grad s gradom, a kraljevstvo s kraljevstvom. Egiptu se pamet muti, ja sprečavam njegove naume. Oni traže i dole i vraće, opsenare i gatare. Egipćane, ja predajem u ruke gospodaru okrutnu, kralj silovit njime će vladati, riječ je Jahve nad vojskama. Nestat će vode iz mora, presahnuće i presušiti rijeka, zaudarat će prokopi, spas će rukavci rijeke egipatske i presušiti, uvenuće trska i sita, sva zelen pokrajnila, Usahnut će na nilu svi usjevi, propast će, raspršit se, iščeznuti. Tužit će ribari, kukat će svi što u nil udicu bacaju. Jadikovat će oni što u vodi mrežu razapinju. Postidjet će se lanari, grebenari i tkači bijela tkanja. Snuždiće će se tkalci rastužiti radnici. Pravi su luđaci knezovi suanski. Mudri savjetnici faraonovi glupo svjetuju. Kako se usuđujete reći faraonu, učenik sam mudraca, učenik drevnih kraljeva. Ta gdje su tvoji mudraci? Nek ti dojave i obznane što je Jahve nakanio s Egiptom. Ludi su knezovi Taniški, prevareni knezovi Memfiški. Oni zavode Egipat, glavare njegovih plemena. U njih je ulio Jahve duh vrtoglavi, te zavode Egipat u svakom mučinu, da te tura ko pijanac kada pljuje. U Egiptu više ne može uspjeti ništa od onog što čine glava i rep, palma i sita. Obraćenje Egipta i Asirije U onaj će dan Egipćani postati kao žene. Drhta će i strepiti od zamaha ruke Jahve nad vojskama, kojim će zamahnuti na njih. Zemlja će judina biti na užas Egiptu kad god je se sjeti, strah će ga obuzeti zbog onoga što je Jahve nad vojskama protiv njega naumio. U onaj će se dan u zemlji Egipatskoj pet gradova što govore kananskim jezikom zakleti Jahvi nad vojskama. Jedan će se od njih zvati Ir Hahres. U onaj će dan biti žrtvenik Jahvin usred zemlje Egipatske i stup posvećen Jahvi blizu granice njegove to će jahvi nad vojskama biti znak i svjedočanstvo u egipatskoj zemlji kad zazovu jahvu protiv tlačitelja on će im poslati spasitelja i vođu da ih izbavi i objavit će se jahve egipćanima i u onaj će dan egipćani spoznati jahvu služit će mu žrtvama i prinosima zavjetovat će se i izvršavati zavjete jahve će teško udariti egipćane ali će ih iscijeliti. Obratit će se oni Jahvi i on će ih uslišiti i iscijeliti. U onaj će dan ići cesta od Egipta do Asirije. Asirci će dolaziti u Egipat, a Egipćani u Asiriju. Egipat i Asirija služit će Jahvi. U onaj će dan Izrael, treći s Egiptom i Asirijom, biti blagoslovljen usred zemlje. Jahve nad vojskama blagoslovit će ga. Nek je blagoslovljen, reći će, moj narod ekipatski, dijelo mojih ruku, Asirija i baština moja Izrael. Izaija Poglavlje 20. Vijest o osvajanju Aždoda U godini kad je vrhovni vojskovođa, koga bi jaše poslao Sargon, kralj Asirski, došao u Aždod, napao ga i zauzeo, u to vrijeme reče Jahve po Izaiji sinu Amosovu. Hajde, skini kostrijec bokova i obuću nogu On to učini, te iđaše gol i bos. Tada reče Jahve. Kao što je sluga moje Izaija tri godine išao gol i bos kao znak i znamenje Egiptu i Kušu, tako će kralj Asirski odvesti sužnje iz Egipta i izgnanike iz Kuša, mlade i stare, gole i bose, Otkrivenih zadnjica sramote Egipta. Zbunit će se tad i posramiti zbog kuša svoje uzdanice i Egipta svojega ponosa. I reći će u onaj dan stanovnici ovog primorja. Eto, to je uzdanica naša kojoj se utjeca smo da nam pomogne i spasi nas od kralja Asirskoga. A kako da se mi spasimo? Izaija, poglavlje 21. Propast Babilona Proroštvo Primorskoj pustinji Kao što vihori hujeći nad Negebom dolaze iz pustinje kraja strahota, otkri mi se u strašnom viđenju. Tako pljačka špljačka, pustošnik pustoši, navali elame, opsjedni medio, dokrajčiću sve jauke. Zato bedra moja probadaju grčevi, bolovi me spopadaju ko trudovi po rodilju. Od smućenosti ogluših, od straha ob nevidjeh. Srce mi dršće, groza me obuze, sumrak za kojim čeznuh postade mi užas. Postavljaju stol, rostiru stolnjak, jede se i pije. Ustajte, knezovi, mašite štit, jer gospod mi ovako reče. Idi, postavi stražara, što vidi nek javi. Vidi konjanike, jahače udvojene, jahače na magarcima, jahače na devama, neka dobro pazi s pažnjom napetom. A stražar viknu, povazdan gospodaru stojim na stražarnici, čitavu noć na straži prostojim. I gle, dolaze konjanici, jahači udvojeni. Oni mi viknuše, oni rekoše, Pade, pade Babilon, svi kipovi njegovih bogova o zemlju se razbiše. Omlačeno žito, čedo gumna moga, što čuh od Jahve nad vojskama Boga Izraelova, objavih vama. Odgovor Edomcima Proroštvo o Edomu Viču mi iz Seira Stražaru, koje je doba noći? Stražaru, koje je doba noći? Stražar odgovori, dolazi jutro, a zatim opet noć. Hoćete li pitati, pitajte. Vratite se, dođite. Opomena Arapima Proroštvo o Arapima U šikarama pustinskim počivate dedanske karavane. Vodu iznesite pred žedne stanovnici zemlje temske. Iziđite s kruhom pred bjegunca. Pred mačevima bježe oni, pred mačem trgnutim, pred lukom zapetim, pred bojem žestokim. Protiv kedra, da, ovako mi reče Gospod, još jedna godina, godina nadničarska, i nestat će sve slave kedrove, a od mnogobrojnih strijelaca među hrabrim sinovima kedrovim, malo će ih ostati. Tako je govorio Jahve, Bog Izraelov. Izaija Poglavlje 22. Protiv radovanja u nevrijeme Proroštvo o dolini viđenja Što ti je da uzlaziš sav na krovove, grade pun vreve, grade bučni, grade razigrani? Pobijeni tvoji ne padoše od mača, ni tu boju poginuše mrtvi tvoji. Glavari sviti zajedno pobjegoše, u ropstvo padoše, luka ne napevši, zasužnjeni su svi tvoji knezovi za ludu makoše daleko. Zato velim, ostavite me, zaplakat ću gorko. Nemojte me tješiti zbog uništenja naroda moga. Jer ovo je dan pometnje i rasula od Jahve gospoda nad vojskama. U dolini viđenja zid se ruši, vapaj za pomoć diže se u goru. Elam tobolac uzima, aram konja jaše, a kir štito otkriva. Krasne doline tvoje pune su bojnih kola, koljanici stižu pred vrata, tako pada judi zaštita. Protiv vojnih priprema U onaj dan svrnosi pogled na oružje u šumskoj kući. Vidjeste da u gradu Davidovu ima mnogo pukotina. Sabraste vodu iz donjega ribnjaka, prebrojste kuće Jeruzalemske porušiste kuće da zid učvrstite. Između dva zida načiniste spremište za vodu i starog ribnjaka, ali se ne obazreste na tvorca, niti vidjeste onog što davno sve smisli. Gospod, Jahve nad vojskama, pozivaše vas u dan onaj da plačete i tugujete, da obrijete glave i pripašete kostrijet, a gle, radost i veselje. Ubijaju goveda i koljuovce jedu meso i piju vino. Jedimo i pijmo jer sutra nam je mrijeti. Ali Jahve nad vojskama objavi mi, dok ne umrete, grijeh taj neće vam se oprostiti, reče Jahve, gospod nad vojskama. Protiv Šibne Ovako govori Jahve, gospod nad vojskama. Hajde, idi konom dvorjaninu k Šibni, nadstojniku dvora, koji kleše sebi grob na uzvisini i u stijeni sebi prebivalište u Što tu posjeduješ i koga tu imaš, da sebi klešeš grobnicu? Gle, jahve će te baciti daleko, udarcem jednim jedinim snažno će te uhvatiti, smotat će te u klupko, kao loptu te baciti po zemlji širokoj. Ondje ti ćeš umrijeti, s kolima što ti bijahu na slavu, ti sramoto dvoru svoga gospodara. Druga besjeda protiv Šibne. Lišit ću te tvoje službe, otjerat te sa tvog mjesta i pozvat ću svoga slugu, Elijakima, sina Hilkina. Obući ću mu tvoju haljinu, tvojim ću ga pojasom opasat. Tvoju ću mu vlast predat u ruke, te će biti otac žiteljima Jeruzalemskim i kući Judinoj. Metnut ću mu na pleća ključ od kuće Davidove. Kad otvori, nitko neće zatvoriti, kad zatvori, nitko neće otvoriti. Kao klin zabit ću ga na tvrdu mjestu i postat će prijesto slave domu oca svojega. Propast Od njega će se vješati sva slava njegova doma očinskog, izdanci i potomstvo, sve malo posuđe od zdjelica do čupova. U onaj dan riječ je Jahve nad vojskama, izvući će se klin zabijen na tvrdu mjestu, slomit će se i pasti. I sav teret što je visio na njemu razbit će se, jer je Jahve govorio. Izaija, poglavlje 23. Otiru i Sidonu Proroštvo Otiru Kukajte, lađe taršiške, jer vaša je tvrđa razorena. Javljeno im je, dok se iz Kitimske vraćahu zemlje umuknite stanovnici primorja, trgovci Sidonski, kojih su glasnici brodili morem povodi velikoj. Sjetva Nila, žetva rijeke, bijaše njegovo bogatstvo. On bijaše sajmište narodima. Stidi se, Sidone, jer more govori. Ne hvataju me trudovi niti rađam, ne odgajam momaka, nit podižem djevojaka uzdrhta će Egipćani kad o tiru vijest čuju. Otplovite u Taršiš, kukajte, stanovnici Primorja. Je li to vaš grad veseli, što postoji od davnih davnina i mnoge ga daleko nosile da se ondje naseli? Tko li je to odlučio protiv tira okrunjenog, kojeg trgovci bijahu knezovi, a prekupci odličnici zemlje? Jahve nad vojskama odluči tako, da osramoti ponosnu slavu, da ponizi sve odličnike zemlje. Obrađuj zemlju kćeri Taršiška, tvoje luke više nema. Ruku svoju gospod diže na more i kraljevstvima zadrma. Zapovjedi Jahve da se razore tvrđave kananske. Rekao je, nećeš više klikovati okaljana djevice kćeri Sidonska. Ustani i idi u kitim, ni ondje nećeš imati mira. Evo zemlje kitinuske, podižu se kule opsadne, razaraju utvrde sve je ruševina. Kukajete brodovi taršiški, razorena je vaša tvrđava. Tir u ropstvu Dogodit će se u onaj dan da će tir biti zaboravljen 70 godina kao dani jednog kralja a poslije 70 godina tiru će biti kao bludnici iz pjesme uzmi citaru i skiči se gradom bludnice zaboravljena svira je lijepo pjeva im mnogo da te se spomenu poslije 70 godina pohodit će jahve tir i grad će opet dobivati svoju plaću bludničku podavat će se bludu sa svim kraljevstvima svijeta na licu zemlje ali će njegova dobiti i plaća biti posvećena Jahvi, neće se zgrtati ni čuvati, nego će njegova dobit biti za one koji prebivaju pred Jahvom, da imaju hrane dosita i doličnu odjeću. Izaija Apokalipsa Poglavlje 24. Sud Gle, Jahve razvaljuje zemlju, razara je, nakazio je lice raspršuje stanovnike njene. Svećenik će biti koji narod, gospodar koji sluga, gospodarica koji sluškinja, prodavač koji kupac, zajmodavac koji zajmoprimac, vjerovnik koji dužnik. Opustošena će biti zemlja, opljačkana sasvim, jer je Jahve odlučio. Zemlja tuži, vene, svijet gine, gasne, nebo sa zemljom propada oskvrnjena je zemlja pod žiteljima svojim, jer prestupiše zakon, pogaziše odredbu, savez vječni razvrgoše. Zato prokledstvo proždire zemlju, okajavaju stanovnici njeni. Zato su sažgani žitelji zemljini i malo je ljudi preostalo. Razoreni grad, vino tuguje, lozavene, uzdišu svi što bijahu srca vesela. Prestalo je veselje uz bubnje, zamrla je graja razigrana, umukla je glazba citara. Ne pije se više vino uz pjesmu, ogrknu piće silovito. Razoren je gradni štavila, zatvoren ulaz svim kućama. Jauk po ulicama zbog vina, nesta svakog veselja, a radost je iz zemlje prognana. Tek pustoš ostade u gradu. U trijeske smrskana su vrata. Jer tako se zbiva na zemlji među narodima, kao kad se oberu masline il paljetkuje grožđe nakon berbe. Oni glas podižu, kliču od radosti, uznose s mora veličajnost Jahvinu. I na istoku ime Jahve slave oni, na otocima mora ime Jahve Boga Izraelova. S kraja zemlje čujemo pjesme Slava pravedniku. Ali ja kažem, propadoh, propadoh, ja meni, vjerolomci se iznevjeriše, nevjerom se vjerolomci iznevjeriše. Strava, jama, zamka, tebi žitelju zemlje. Tko pred glasom strave uteče, u jamu će upasti, tko se iz jame izvuče, zamka će ga uhvatiti. Nastavak pjesme o sudu da otvorit će se ustave u visini i zatresti zemlji temelji. Zemlja će se grozno razbiti, zemlja će se strašno raspući, zemlja će se silno uzrmati. Zemlja će zateturati poput pijanca, zanjihat se poput kolibe, toliko će joj otežati bez zakonja njeno, da će pasti i neće više ustati. I dogodit će se u onaj dan. Jahve će kazniti u visini vojsku nebesku, a na zemlji sve kraljeve zemaljske. Bit će sakupljeni i zasužnjeni u jami, zatvoreni u tamnicu i nakon mnogih dana kažnjeni. Pod će mjesec, postidjet se sunce, jer će kraljevati Jahve nad vojskama, na gori Sionu i u Jeruzalemu i slava ćemo sjati pred starješinama. Izaija, Poglavlje 25. Molitva zahvalnica. Jahve, ti si Bog moj. Uznosim te, tvoje ime slavim, jer si proveo čudesan naum, smišljen od davnine, istinit i vjeran. Jer grad si pretvorio u hrpu kamenja, a mjesto utvrđeno u ruševine. Tvrđa neprijateljska više nije grad, dovijeka se više obnovit neće. Zato te slavi narod snažan, grad moćnih plemena tebe se boji. Jer ti si utočište nevoljnom, utočište ubogom u nevolji. Ti si skrovište od pljuska i od žege zaklon, jer čud je silnička kao pljusak zimski. Kao žega nad zemljom sušnom, ti gušiš graju neprijatelja. Kao žega sjenom oblaka, prekinu se silniku pjesma pobjednička mesijanska svečanost. I Jahve nad vojskama spremit će svim narodima na ovoj gori gozbu od pretiline, gozbu od izvrsna vina, od pretiline sočne, od vina staložena. Na ovoj gori on će raskinuti zastor što zastiraše sve narode, pokrivač koji sva plemena pokrivaše i uništit će smrt za svakda. I suzu će sa svakog lica Jahve, gospod, otrti, sramotu će svog naroda na svoj zemlji skinuti, tako Jahve reče. I reći će se u dan onaj, gle, ovo je bog naš, u njega se uzdasmo, on nas je spasio, ovo je Jahve u koga se uzdasmo. Kličimo i veselimo se spasenju njegovu, jer ruka Jahvina na ovoj gori počiva. Moab je izgažen na svome mjestu, kao što se gazi slama na buništu. Ondje on razmahuje rukama, kao što ih razmahuje plivač kada pliva. Ali Jahve obara njegovu ponositost i propinjanja ruku njegovih. Visoku tvrđu tvojih zidina on razvaljuje, na zemlju baca, u prah ruši. Izaija Poglavlje 26 pobjednička pjesma. U onaj dan pjevaću ovu pjesmu u zemlji Judinoj. Tvrd grad mi imamo. Za obranu nam on podiže zidove i predziđa. Otvorite vrata, nek uđe narod pravedni koji čuva vjernost, čije je značaj čvrst, koji čuva mir jer se u te uzda. Uzdajte se u Jahvu do vijeka, jer Jahve stijena vječna. On obara one koji obitavahu visoko, razvaljuje tvrđu visoku, ruši u prah, sravnjuje sa zemljom, te gaze noge, noge ubogih i koraci nevoljnih. Psalam Put je pravednikov prav, ti ravniš stazu pravednom. Da, na stazi tvojih sudova željno te jahve čekamo, ime tvoje i spomen tvoj duša nam žudi. Dušom svojom žudim tebe noću i duhom svojim u sebi te tražim. Jer kad se na zemlji pojave tvoji sudovi, uče se pravdi stanovnici kruga zemaljskoga. Ako se pomiluje opaki, on se ne uči pravednosti. U zemlji pravednosti on čini bezakonje i ne obazire se na veličanstvo jahvino. Jahve, ruka je tvoja podignuta, a on je ne vide nek vide i postide se, nek ih proguta revnost za narod, nekih ih proždre oganj pripravljen dušmanima tvojim. Jahve, ti mir nama daješ, jer ti si tvorac svih dijela naših. Jahve, Bože naš, gospodarili su nama, osim tebe drugi gospodari, ali tebe jedinog ime tvoje častimo. Mrtvi neće oživjeti, sjene neće uskrsnuti, jer ti si ih kaznio i uništio i zatro svaki spomen na njih. Umnožio si narod, Jahve, umnožio si narod, proslavio se, proširio sve granice zemlje. Jahve, tražili su te u nevolji, izlijevali tihu molitvu kad ih je stigla tvoja kazna. Kao što se trudna žena pred porođajem grči i viče u bolovima, takvi smo, Jahve, pred tobom. Zatrudnjeli smo, u mukama smo kao da rađamo, nismo donijeli duha spasenja zemlji, nice rodiše stanovnici svijeta. Tvoji će mrtvi oživjeti, uskrsnut će tijela. Probudite se i kličite stanovnici praha, jer rosa je tvoja rosa svjetlosti i zemlja će sjene na svijet dati. Proroštvo Hajde, narode moji, uđi u sobe, i vrata za sobom zatvori. Sakriji se časkom dok jarost ne prođe, jer gle, izići će Jahve iz svog prebivališta, da stanovnike zemlje ne kazni što se o njego griješiše. Izbacit će zemlja svu krv što je na njoj prolivena i neće više kriti onih koji su na njoj poklani. Izaija Poglavlje 27. U onaj dan kaznit će Jahve mačem ljutim, velikim i jakim, levijatana, zmiju hitru, levijatana zmiju vijugavu i ubiće zmaja morskoga. Jahvin vinograd U onaj dan pjevajte mu vinogradu vinorodnom. Ja, Jahve, njega čuvam, svaki čas ga zalijevam i da ga tko ne ošteti, danju i noću stražim nema gnjeva u meni. Nek se trnje i drač samo pojavi, protiv njega ustaću u boj, svega ću ga sažgati. Ili u moje nek dođe okrilje, neka sklopi mir sa mnom, mir neka sklopi sa mnom. Milost Jakovu i kazna tlačitelju. Dolaze dani kad će se ukorijeniti Jakov, a razgraniće se i procvasti Izrael i sav svijet plodovima napuniti je li ga udario kako udari one koji njega udarahu je li ga ubio kako ubi one koji njega ubiše za kaznu ga potjera izagna odnese ga silnim dahom svojim u dan istočnjaka tako će se okajati bezakonje jakovljevo a ovo je sve plod oproštenja grijeha njegova nek se smrve svi kamenovi žrtvenika kao što su u prah drobi krečno kamenje. Nek se više ne dižu ašere i sunčani stupovi, jer opust je tvrdi grad, naselje je poharano, napušteno kao pustinja. Telad ondje pase, leži ondje, grmlje brsti. Kad mu se osuše grane lome ih, dolaze žene i oganj pale, jer to je narod nerazuman. Zato ga neće žaliti stvoritelj tvorac mu se neće smilovati. Proroštvo Jahve će u dano na klas je vrijeći od Eufrata do potoka Egipatskog i bit ćete pobrani jedan po jedan djeco Izraelova. U onaj dan zatrubit će velika trublja i doći će izgubljeni u zemlji Asirskoj i koji bi jahu izgnani u zemlju Egipatsku, i poklonit će se Jahvi na svetoj gori u Jeruzalemu. Izaija, pjesme o Samariji i Judeji, poglavlje 28, opomena Samariji, teško u vijencu pijanica Efraimovih, u velu cvijetu blistava munakita, nakita, onima što u vrh plodnoga dola leže vinom opijeni. Evo, od gospoda jaki i moćni, kao pljusak s tučom, kao vihor razorni, prolom oblaka i povodanj i svom ih snagom na zemlju baca. Bit će izgažen nogama, gizdav vijenac pijanica Efraimovih i uveo cvijet blistava munakita u vrh plodnih dolina. Bit će kao rana smokva prije ljeta, čim je tko spazi, odmah je ubere. U onaj dan Jahve nad vojskama postat će kruna slave i sjajan vijenac ostatku svoga naroda, duh pravde onome koji sjedi na stolici sudačkoj i srčanost onome koji odbija napad na vrata. Protiv svećenika i lažnih proroka Oni posrću od vina, te turaju od žestoka pića, svećenici i proroci od žestoka pića posrću omame ih vino, te turaju od žestoka pića. Posrću u viđenjima, ljuljaju se sudeći. Svi su stolovi puni gnusnih bljuvotina, nigdje čista mjesta nema. Koga on to uči mudrosti? Koga on upućuje u objavu? Zar djecu odviknutu od mlijeka, odbijenu od prsiju? Sav, la sav, sav, la sav. Kav, la kav, lakav, la kav, zer šam, zer šam. Da, mucavi musnama i na stranom jeziku govorit će s ovom narodu. On im reče, evo počinka, dajte umornom da odpočine, evo odmora, ali ne htjedoše poslušati. Zato će im Jahve ovako govoriti, sav, la sav, sav, la sav, kav, la kav kav la kav, zer šam, zer šam, da hodeći padnu na uznak, da se razbiju, zapletu i uhvate. Protiv zlih savjetnika Stoga čujte riječ Jahvinu, vi podsmjevači, vi što vladate narodom ovim koji je u Jeruzalemu. Vi velite, sklopi smo save sa smrću i s podzemljem učini smo sporazum. Kad prođe bić razorni, ne, neće nas dohvatiti, jer od laži čini smo sebi sklonište i od obmane skrovište. Proroštvo Stog ovako govori Jahve gospod. Evo, postavljam na Sion kamen odabrani, dragocjen kamen ugaoni, temeljac. Onaj koji u nj vjeruje neće propasti. I uzet ću pravo za mjeru, a pravdu za tezulju. Nastavak protiv zlih savjetnika. I tuča će vam zatrti sklonište od laži, a voda otplaviti skrovište. Propast će savez vaš sa smrću, vaš sporazum s podzemljem održat se neće. Kada bič razorni prođe, satrt će vas. Kad god prođe, dohvatit će vas. Prolazit će svako jutro, danju i noću. Samo će vas strah uputiti u objavu. Prekratka će bit postelja da se čovjek pruži, preuzak pokrivač da se umota. Da, kao na gori Perasimu, Jahve će ustati kao u dolini Gibeonskoj. On će se razjariti da izvrši dijelo svoje, dijelo čudnovato, da ispuni naum svoj, naum tajnoviti. Pod smijevanja se okanite, da vas jače okovi nestegnu, jer čuh da je od gospoda Jahve nad vojskama zemlji ovoj dosuđeno uništenje. Prispodoba s oračem Poslušajte i čujte glas moji, prisluhnite pomno moju besjedu. Ore orač svakog dana, brazdi brana njevu svoju. A kad joj poravna površinu, ne sijeli grahor, ne sipali kumin, pšenicu gdje treba, proso i ječam i napokon raš po rubovima. Bog ga njegovu pućuje, on ga uči dijelu pravom. Ne mlati se grahor cijepom, nećeš točkom po kuminu, već se grahor štapom mlati, a kumin se prutom lupa. A da li se žito tare? Ne, nećeš ga dovijeka mlatiti. Po njem ćeš pognat kolski točak i konje, ali ga zdrobiti nećeš. I to dolazi od Jahve nad vojskama, savjetom divnog, mudrošću velikog. Izaija, poglavlje 29. O Jeruzalemu Teško Arijelu Arijelu, gradu što ga opkoli David, nek se niže godina na godinu, nek se izredaju blagdani, pa ću pritisnuti Arijel i nastat će jauk i lelek. Za mene ćeš biti Ariel. Opkoli ću te kao David rovovima okružiti, suprot tebi nasipe ću dići. Oboren govorit ćeš sa zemlje, iz praha mucat riječju prigušenom, glas će ti se iz zemlje dizat kao pokojnikov, iz praha ćeš šaptati besjedu. Kao sitna prašina bit će mnoštvo tvojih dušmana, kao pljeva razvijena rulja silnika, i odjednom u trenoka pohodit ćete Jahve nad vojskama, grmljavinom, tutnjem, bukom velikom, vihorom, olujom i plamenim ognjem što proždire. Biće ko san, utvara noćna, mnoštvo svih naroda što vojuje sarijelom i svih onih koji zavojštiše na nj i na utvrde njegove i koji ga odasvut pritjesniše. Biće kao kad gladan sanja da jede, a probudi se prazna želuca. I kao kad žedan sanja da pije, pa se iz nemoga suha grla probudi. Tako će se dogoditi mnoštvu naroda koji vojuju protiv gore Sionske. Stanite, skamenite se od čuda, oslijepite i obnevidite. Pijani su, ali ne od vina. Posrću, ali ne od silna pića. Jahve je izlio na vas duh obamrlosti zatvorio je oči vaše, proroke, zastroglave vaše, vidioce. Tajna objave Zato će vam svako viđenje biti kao riječi u zapečaćenoj knjizi. Dadeli se kometko zna čitati govoreći, de čitaj to, on će odgovoriti, ne mogu jer je zapečaćena. A dadeli se kometko ne zna čitati govoreći, čitaj to, on će odvratiti, ne znam čitati. Prijetnja Jahve reče, jer mi narod ovaj samo ustima pristupa i samo me usnama časti, a srce mu je daleko od mene i njegovo štovanje naučena ljudska uredba, zato ću evo i dalje čudno postupati s ovim narodom, čudno i prečudno, i propast će mudrost njegovih mudraca, pomračit se umnost njegovih umnika protiv zlih savjetnika. Teško onima koji se od Jahve kriju, da bi svoje sakrili namjere i koji u mraku djeluju izbore. Tko nas vidi, tko nas pozna, kolike li naopakosti vaše, cijeni li se glina kao lončar, pa da dijelo rekne svome tvorcu, nije me on načinio. Ili lonac da rekne lončaru, on ne razumije ništa. Neće li se naskoro Libanon u voćnjak pretvoriti, a voćnjak izroditi u šumu. I čuće u dan onaj gluhi riječi knjige, oslobođene mraka i tmine, oči će slijepih vidjeti, a siromasi će se opet radovati u Jahvi. Najbjedniji će klicati svecu Izraelovu, jer neće više biti silnika, nestaće posmjehivača, i strijebit će se svi koji zlosnuju. Oni koji riječju druge okrivljuju, oni koji na vratima sucu postavljaju zamku i ni zašto baraju pravednika. Zato ovako govori jahve, bog kuće jakovljeve koji otkupi Abrahama. Neće se od sad više stidjeti jakov i više mu neće lice blijediti. Jer kad vidi usred sebe dijelo mojih ruku, svetit će ime moje. Svetit će sveca jakovljeva će se Boga Izraelova, zabludjeli duhom urazumit će se, a oni što mrmljaju primit će pouku. Izaija, poglavlje 30. Protiv poslanstva u Egipat. Teško sinovima odmetničkim, riječ je Jahvina. Oni provode osnove koje nisu moje, sklapaju saveze koji nisu po mom duhu i grijeh na grijeh gomilaju, zaputiše se u Egipat, ne pitajući usta moja, da se uteku faraonovu zaklonu i da se zaštite u sjeni Egipta. Zaklon faraonov bit će na sramotu i na ruglo zaštita u sjeni Egipta. Eno mu knezova već u Soanu, podanici stigoše u Hanes. Svi će se oni razočarati u narodu beskorisnom, neće im biti na pomoć ni na korist, već na sramotu i porugu. Drugo proroštvo protiv poslanstva. Proroštvo o negepskim životinjama. Kroz za zemlju nevolje i bijede, lavice i lava koji riču ljutice iz maja krilatog. Nose oni blago na leđima magaraca i bogatstvo na grbi deva, nose ga narodu beskorisnom, jer prazna je i ništavna pomoć Egipta, zato ga i zovemo Rahab Dangoba oporuka. Ded napiši na ploču i zapiši u knjigu da vremenima budućim svjedočanstvo ostane. Ovo je narod odmetnički, sinovi lažljivi, sinovi koji neće da slušaju zakon Jahvin. Vidovitima oni govore, okanite se viđenja, a vidiocima ne prorokujte istinu. Govorite nam što je ugodno, opsjene nam prorokujte. Skrenite s puta, Zastranite sa staze, uklonite nam s očiju sveca Izraelova. Stog ovako zbori svetac Izraelov. Jer riječ ovu odbacujete, a uzdate se u opačinu i prijevaru i na njih se oslanjate. Grijeh će vam taj biti poput pukotine, visoko na zidu izbočene koja prijeti rušenjem. Da se sruši ko što se glinen sud razbije slupan nemilice. Te mu se među krhotinama ne nađe ni rbine, žerave da uzmeš s ognjišta ili zgrabiš vode i studenca. Jer ovako govori Jahve, gospod svetaci Izraelov. Mir i obraćenje spas vam je. Usmirenu uzdanju snaga je vaša. Ali vi nehtjedoste. Rekoste, ne, pobjeći ćemo na konjima i zato bježat ćete na brzim ćemo konjima jahati, i zato bit će brži vaši neprijatelji. Pobjeći će vas tisuća kad jedan zaprijeti. Zaprijete petorica, ubijek ćete nagnut, dok vas ne preostane kokopljača na vrhu gore ili na brijegu zastava. Ali Jahve čeka čas da vam se smiluje. Iz tog izgleda da vam milost iskaže, jer Jahve je Bog pravedan blago svima koji njega čekaju. Buduće blagostanje Da, puče Sionski koji živiš u Jeruzalemu, više ne plači. Čim začuje vapaj tvoj, odmah će ti se smilovati, čim te čuje, uslišit ćete. Hranit će vas, gospod, kruhom tjeskobe, pojiti vodom nevolje, al se više neće kriti tvoj učitelj, oči će ti gledati učitelja tvoga i uši će tvoje čuti riječ gdje iza tebe govori, to je put, njime idite, bilo da vam je krenuti nadesno ili nalijevo. Smatrat ćeš nečistim svoje srebrne kumire i pozlatu svojih kipova, odbacit ćeš ih kao nečist i reći im napolje. A on će dati kišu tvojem sjemenu što ga posiješ u zemlju i kruh kojim zemlja urodi bit će obilat i hranjiv. Stoka će tvoja pasti u onaj dan po prostranim pašnjacima. Volovi i magarci što obrađaju zemlju, jest će osoljenu krmu, ovijanu lopatom i vijačom. I na svakoj gori, na svakom povišenom brijegu, bit će potoka i riječica u dan silnog pokolja, kad se kule budu rušile. Tada će svjetlost mjesečeva biti kao svjetlost sunčana, a svjetlost će sunčana postati sedam puta jača, kao svjetlost sedam dana. U dan, kad Jahve isijeli prijelom svojem narodu, izliječi rane svojih udaraca. Propast Asirije Gle, ime Jahve iz daleka dolazi, gnjev njegov gori, dim je neizdrživ. Usne su mu pune jarosti, jezik mu oganj što proždire. Dah mu je kao potok nabujali što do grla seže. On dolazi da prosije narode rešetom zatornim, da stavi uzde zavodljive u čeljusti naroda. Ta će vam pjesma biti kao u noćima blagdanskim, kad su srca vesela kao u onoga koji uza zvuke frule hodočasti na goru Jahvinu k stijeni Izraelovoj. Jahve će zagrmjet glasom veličajnim i pokazat ruku svoju što udara u jarosnu gnjevu sred ognja zatornog, iz na pljuska i krupe kamene. Od glasa Jahvina prepast će se Asur šibom ošinut. I kad god ga udari šiba kaznena, kojom će ga Jahve šibati, nek se oglase bubnjevi citare, u sav jek boja on s njima ratuje. Odavna je pripravljen tofet za moleka lomača visoka, široka, mnogo ognja, mnogo drvlja. Dah gnjeva Jahvina, kao potok sumporni njega će spaliti. Izaija, poglavlje 31. Protiv Egipta Teško onima što slaze u Egipat po pomoć i nadu u konje polažu, te se uzdaju u mnoga kola i u mnoštvo konjanika ne gledajuć suzdanjem u sveca Izraelova i od Jahve savjeta ne tražeć. Al i on je mudar i navalit će zlo i neće pored svojih prijetnja, on će ustat na dom zlikovački i na pomoć zločinačku. Egipćanin je čovjek, a ne Bog, konje su mu meso, a ne duh, kada Jahve rukom mahne, posrnuće pomagač i pas će onaj komu pomaže, svi će zajedno propasti. Jahve u borbi protiv Asirije. Da, ovako mu reče Jahve. Kao što lav ili lavić nad plijenom reži, pa i kad se strči na njega mnoštvo pastira, on se ne prepada vike njihove, nit za njihovu graju mari, tako će Jahve nad vojskama sići da vojuje za goru Sion, za visinu njezinu. Kao ptice što lepršaju krilima, Jahve nad vojskama zaklanja će Jeruzalem, Zaklanjat ga, izbaviti, poštedjet ga i spasiti. Vratite se onome od koga otpado ste tako duboko, sinovi Izraelovi. Da, u onaj će dan svatko prezreti svoje kumire srebrne i zlatne, što ih rukama sebi za grijeh načiniste. Asur neće pasti od mača ljudskoga, proždrijeće ga mač, ali ne čovječi. Od mača će bježat al će mu satnici pod tlaku pasti. Užasnut ostavit će svoju hridinu. Prestravljeni knezovi od svoje će bježati zastave, riječ je Jahve, čiji je oganj na Sionu i čija je peć u Jeruzalemu. Izaija, poglavlje 32. Kraljeva pravednost Evo, po pravdi kralj kraljuje, po pravici vladaju knezovi, Svaki je kao zavjetrina, utočište od nevremena, kao sušnoj zemlji potoci, kao sjena u žednoj pustari. Oči vidovitih neće više biti slijepe. Uši onih što čuju slušat će pozorno. Srce nerazumnih shvaćat će mudrost. Mucavci će govorit okretno i razgovjetno. Pokvarenjaka neće više zvati plemenitim, varalicu neće više držat odličnikom razlika je između pokvarenjaka i plemenita čovjeka. Jer pokvarenjak govori ludosti i srce mu bezakonje snuje. Da počini zlodjela, da o jahvi oholo govori, da gladnoga ostavi prazna želuca, da žednome napitak uskrati. U varalice pakosno je oružje. On spletke samo kuje, da lažima u propasti uboge, pa i kad nevoljnik pravo dokazuje. U plemenita nakane su plemenite i plemenito on djeluje. Nehajnim ženama Ustajite, žene nehajne, slušajte moj glas. Kćeri lakoumne, čujte mi besjedu. Za godinu i nekoliko dana drhtat ćete, lakoumnice, jer jematva neće biti, plodovi se neće brati. Dršite nehajnice, strepite, lakomnice, svucite se, obnažite, oko bedara kostrijet opašite. Bite se u prsa zbog ljubkih polja plodnih vinograda, zbog njiva naroda mojega što rađaju trnjem i dračem, zbog svih kuća veselih grada razigranog, jer napuštena bit će palača, opustjet će bučni grad, ofel i kula postaće brlog do vijeka, bit će rado s divljim magarcima paša stadima, dok se na nas ne izlije duh iz visina. Jahvin spas. Tad će pustinja postati voćnjak, a voćnjak će se u pustinju pretvorit. U pustinji će se nastaniti pravo i pravda će prebivati u voćnjaku. Mir će biti dijelo pravde, a plod pravednosti trajan pokoj i uzdanje. Narod će moje prebivati u nastambama pouzdanim u bezbrižnim počivalištima, a šuma će biti oborena Grad će biti snižen. Blago vama, sijat ćete kraj svih voda, puštajući vola i magarca da slobodno idu. Izaija, poglavlje 33. Psalam nade u Jahvu. Teško tebi koji nepustošen pustošiš, koji pljačkaš nepljačkan. Kad prestaneš, tebe će opustošiti. će te kad prestaneš pljačkati. Jahve, smiluj nam se. Ute se uznamo. Budi mišica naša svako jutro, naš spas u doba nevolje. Od silna tutnja pobjegoše narodi ti ustade, raspršiše se puci i plijen se skuplja kao što se kupe šaške nam će navaliti kao jato skakavaca. Uzvišen je jahve, jer u visini stoluje, on puni sion pravom i pravednošću. Pouzdan je tvoj vijek. Mudrost i znanje spasonosno su blago, a strah gospodnji njegovo bogatstvo. Dolazak Jahvin Gle, stanovništvo Arijelovo kuka po ulicama. Glasnici mirosni plaču gorko. Opustješe ceste, sputova nesta putnika, raskidaju se savezi, preziru se svjedoci, ni prema kome nema obzira. Gine zemlja u žalosti, u stidu vene Libanon. Šarun je kao stepa, bašan i karmel ogolješe. Sada ću ustati, veli Jahve, sada ću se dići, sada uzvisiti. Začeste sijeno, rodit ćete slamu, dah moje proždrijeće vas kao oganj. Narodi će biti sažgani u vapno, kao posječeno trnje što gori u vatri. Čujte, vi koji ste daleko što sam učinio, a vi koji ste blizu poznajte mi snagu. Na sionu strepe grešnici, trepec popada bezbožnika. Tko će od nas opstati pred ognjem zatornim? Tko će od nas opstati pred žarom vječnim? Onaj koji hodi u pravdi i pravo govori, koji prezire dobit od prinude, koji otresa ruku da ne primi mito, koji zatiskuje uši da ne čuje o krvoproliću proliću, koji zatvara oči da ne vidi zlo. On će prebivati u visinama, tvrđe na stijenama bit će mu utočište, imat će dosta kruha i vode će mu svagda doticati slavna budućnost oči će ti gledati kralja u njegovoj ljepoti promatrat će zemlju nepreglednu srce će ti u strahu misliti gdje li je onaj što je brojio gdje li je onaj što je mjerio gdje li onaj što je prebrajao mladiće nećeš više vidjeti divljeg naroda naroda nerazumljiva i neshvatljiva govora jezika strana, što ga nitko ne razumije. Pogledaj na Sion, grad blagdana naših, oči će ti Jeruzalem vidjeti, prebivalište zaštićeno, šator što se ne prenosi, kojim se kolčići nikad ne vade, nit mu se jedno uže otkida. Ondje nam je Jahve silni, umjesto rijeka i širokih rukavaca, neće onut proći nijedna lađa s veslima, niti će koji bojni brod projedriti. Užad ti je popustila, ne može držati jarbola ni razviti stijega, pa se dijeli golemo blago oteto, kljasti će se naplijeniti plijena, jer Jahve je sudac naš, Jahve naš vojvoda, Jahve je kralj naš, on će nas spasiti. I nijedan građanin neće reći, bolestan sam, narodu što živi ondje, krivnja će se oprostiti. Izaija, poglavlje 34. Svršetak Edoma Pristupite puci da čujete. Pomno slušajte narodi, čuj zemljo i sve što te ispunja. Kruže zemaljski i sve što raste po tebi. Jer razgnjevi se jahve na sve narode, razjari se na svu vojsku njihovu. Izruči ih uništenju, pokolju ih predade. Leže njihovi pobijeni, smrad se diže od trupla mnogih, krv gorama poteče, raspade se sva vojska nebeska. Nebesa se sviše kao knjiga i pada sva njihova vojska, ko što lozov list otpada, ko što se trusi lišće smokvovo. Jer na nebu je opijeni mač moj, gle, na edom on se obara da kazni narod što ga prokleh. Mač Jahvin krvlju je opijen, omašćen pretilinom, krvlju janjećom i jarećom, pretilinom bubrega ovnujskih. Jer jahvi se u Bosri žrtva prinosi veliko klanje u zemlji Edomskoj. S njima će biti poklani bivoli i junac bikovima. Zemlja će se njihovom napojiti krvlju i prašina njihova omastit se pretilinom. Jer jahvi je ovo dan odmazde, godina naplate da si ono sveti. Potoci se njegovi obrću u smolu, prašina njegova u sumpor i zemlja će mu postat smola goreća. Ni noću ni danju ugasit se neće, dim će joj se dizati do vijeka, iz koljena u koljeno pusta će ostati, za vijekove vjekova nitko neće prolaziti njome. Za će je jež i čaplja, sova i gavran prebivat će u njoj. Rastegnut će nad njom uže, pustoši i visak praznine. Ondje će se nastaniti jarci, neće biti više plemića njezinih. Ondje se više neće proglašavati kraljevi, svi će joj knezovi biti uništeni. Nići će trnje u njenim dvorcima, utvrđavama, kopriva i stričak. onda će biti jazbina, čagljama, ležaj nojevima. Ondje će se sretat divlje mačke s hijenama jarci će dozivati jedan drugoga. Ondje će se odmarati Lilit naša počivalište. Ondje će se gnjezditi guja, odlagati jaja, ležat na njima, u ih tvojoj izleći. Ona moće slijetati jastrebovi jedan za drugim. Istražujte u knjizi Jahvino i čitajte, nijedno od toga ne izosta, jer usta njegova tako narediše i duh njegov njih sakupi jer on im je ždrijeb bacio i ruka im njegova užetom zemlju odmjeri. Od vijeka će oni posjedovati, od koljena do koljena nju će obitavati. Izaija, poglavlje 35. Boži sud. Nek se uzraduje pustinja, zemlja sasušena. Neka kliče stepa, nek ljiljan procvjeta. Nek bujno cvatom cvate. Da, neka od veselja kliče i nek se raduje. Dana joj je slava Libanona, divota Karmela i Šarona. Oni će vidjeti slavu Jahvinu, divotu Boga našega. Ukrijepite ruke klonule, učvrstite koljena klecava. Recite preplašenim srcima, budite jaki, ne bojte se. Evo Boga vašega odmaz da dolazi, Božja naplata, On sam hita da nas spasi. Slijepačke će oči progledati, uši će se gluhih otvoriti, tad će hromi skakati ko jelen, njemakov će jezik klicati. Jer će u pustinji provreti voda i u stepi potoci. Sažgana će zemlja postati jezero, a tlo žedno izvori. U brlozima gdje ležah u čaglji, izraz će rogozi trska. Biće ondje čista cesta, a zvat će se sveti put. Nitko nečist njime neće proći, bezumnici njime neće lutati. Ondje neće više biti lava, nit će onud zvijer prolaziti, već će hodit samo otkupljeni, vraćati se otkupljenici jahvini. Doći će u Sion kličući od radosti, s veseljem vječnim načelima. Pratit će ih radost i veselje, pobjeći će bol i jauci. Izaija, dodatak Poglavlje 36. Sanheribova najezda 14. godine Ezekijina kraljevanja Asirski kralj Sanherib napade sve utvrđene judejske gradove i osvoji ih. Tada pošalje Asirski kralj iz Lakiša u Jeruzalem kralju Ezekiji velikoga peharnika s jakom vojskom. On stade kod vodovoda gornjeg ribnjaka na putu u Valjarevo polje. K njemu iziđe upravitelj dvora, Eliakim, sin Hilkin, pisar šepna i savjetnik Joah, sin Asafov. Velikim peharnik reče. Kažite, Ezekiji, ovako govori veliki kralj, kralj Asirski. Kakvo je to uzdanje u koje se uzdaš? Misliš li da su prazne riječi već i savjet i snaga za rat? U koga se uzdaš da si se pobunio protiv mene? Eto... Oslanjaš se na Egipat, na slomljenu trsku koja prodire i probada dlan onomu tko se na nju nasloni. Takav je Faraon, kralj Egipatski, svima koji se uzdaju u njega. Možda ćete mi odgovoriti, uzdamo se u Jahvu, Boga svojega, ali nije li njemu Ezekija uklonio uzvišice i žrtvenike i zapovjedio judejcima i Jeruzalemu, samo se pred ovim žrtvenikom klanjajte. Hajde okladi se s mojim gospodarom kraljem Asirskim. Daću ti dvije tisuće konja ako mogneš naći jahače za njih. Kako ćeš onda odoljeti jednome jedinom od najmanjih slugu moga gospodara? Ali ti se uzdaš u Egipat da će ti dati kola i konjanike. Na posljedku, zar sam ja mimo volju Jahvinu krenuo protiv ove zemlje da je razorim? Sam mi je Jahve rekao, idi na tu zemlju i razorije. Elijakim Šebna i Joah rekoše velikom peharniku, molimo te, govori svojim slugama aramejski, jer mi razumijemo, ne govori s nama judejski da čuje narod koji je na zidinama. Ali im veliki peharnik odgovori, zar me moj gospodar poslao da ovo kažem tvojem gospodaru i tebi, a ne upravo onim ljudima koji sjede na zidinama? osuđeni da s vama jedu svoju nečist i piju svoju mokraću. Tada se veliki peharnik uspravi i u sav glas povika na judejskom ove riječi. Čujte riječ veliko kralja, kralja Asirskoga, ovako velik kralj. Neka vas Ezekija ne zavarava, jer vas ne može izbaviti iz moje ruke. Neka vas Ezekija ne hrabri pouzdanjem u Jahvu govoreći, Jahve će nas sigurno izbaviti. Ovaj grad neće pasti u ruke kralju Asirskom. Ne slušajte Ezekije, je jer ovako veli Asirski kralj. Sklopite mir sa mnom, predajte mi se. Pa neka svaki od vas jede plodove iz svoga vinograda i sa svoje smokve i neka pije vode iz svojega studenca, dok ne dođem i ne odvedem vas u zemlju kao što je vaša, u zemlju pšenice i mošta, u zemlju kruha i vinograda. Ne dajte da vas Ezekija zaludi govoreći vam Jahve će vas izbaviti. Jesu li bogovi drugih naroda izbavili svoje zemlje iz ruku asirskog kralja? Gdje su bogovi Hamatski i Arpatski? Gdje su bogovi Sefarvajimski? Gdje su bogovi Samarijski da izbave Samariju iz moje ruke? Koji su među svim bogovima tih zemalja izbavili svoju zemlju iz moje ruke? da bi Jahve izbavio Jeruzalem iz moje ruke. Šutjeli su i ni riječi mu nisu odgovorili, jer kralj bi Jaše zapovjedio. Ne odgovarajte mu. Upravitelj dvora Eliakim, sin Hilkin, pisar Šebna i savjetnik Joah, sin Asafov, dođoše Ezekiji, razrijevši haljine i saopćiše mu riječi velikog peharnika. Izaija, poglavlje 37 utjecanje Izaji. Čuvši to, kralj Ezekija razdrije svoje haljine, obuče kostrijet i ode u dom Jahvin. Zatim posla Elijakima, upravitelja dvora, kraljevskog pisara Šebnu i svećeničke starješine, odjevene u kostrijet, proroku zaji sinu Amosovu. Oni mu rekoše, ovako veli Ezekija, ovo je dan nevolje, kazne i rugla, prispješe djeca do porođaja, a nema snage da se rode. Možda je Jahve, Bog tvoj, čuo riječi velikog peharnika, koga je kralj Asirski, gospodar njegov, poslao da se izruguje Bogu živomu, i možda će Jahve, Bog tvoj, kazniti riječi koje je čuo. Pomoli se pobožno za ostatak koji je još preostao. Kad su sluge kralja Ezekije stigle Kizaji, on im reče, Kažite svome gospodaru, ovako veli Jahve, ne boj se riječi koje si čuo kada su name hulile sluge kralja Asijerskoga. ću u njega duh i kad čuje jednu vijest, vratit će se u svoju zemlju. I učinit ću da u svojoj zemlji pogine od mača. Povratak velikog peharnika Veliki peharnik vrati se i nađe Asirskoga kralja gdje opsjeda Libnu, jer bi jaše čuo da je kralj otišao iz Lakiša. Dočuo je naime da je Tirhaka, etiopski kralj, zavojštio na njega. Drugi Sanheribov pokušaj Tada Sanherib ponovno uputi poslanike da kažu Ezekiji ovako recite judejskom kralju Ezekiji neka te ne vara tvoj bog u koga se uzdaš, govoreći ti, Jeruzalem neće pasti u ruke Asirskog kralja. Ti znaš što su kraljevi Asirski učinili svim zemljama, izručivši ih prokledstvu a ti li ćeš se spasiti? Jesu li bogovi spasili narode koje su uništili moji oci, Gozance, Harance, Resefce i Edence u Tel Basaru? Gdje je kralj Hamatski, kralj Arpatski, kralj Sefarvajima, Hene i Ive? Ezekija primi pismo iz ruke poslanikove i pročita ga, zatim uđe u dom Jahvin i razvi ga ondje pred Jahvom. I pomoli se Ezekija Jahvi ovako. Jahve nad vojskama, Bože Izraelov, koji stoluješ nad kerubima, ti si Bog jedini nad svim kraljevstvima na zemlji, ti si stvorio nebo i zemlju. Prikloni uho, Jahve, i počuj, otvori oči Jahve i vidi. San Heribove čuj riječi, koje poruči da izruga Boga živoga. Istina je o Jahve, Asirski su kraljevi zatrli sve narode i zemlje njihove, pobacali im u oganj bogove, jer ne bi jahu bogovi to već dijela ruku ljudskih od drva i kamena zato ih i uništiše ali sada jahve bože naš izbavi nas iz ruke njegove da spoznaju sva kraljevstva zemlje da si ti jahve bog jedini i proroštvo tadi zaija sin amosov poruči ezekiji ovako veli jahve bog izraelov uslišah molitvu koju mi uputi zbog Sanheriba kralja Asirskoga. Evo riječi što je Jahve objavi protiv njega. Prezirete, rugati se, djevica, kći Sionska. Za tobom maše glavom kći Jeruzalemska. Koga si grdio, hulio, na koga si glasno vikao, ohol pogled dizao. Na sveca Izraelova. Po slugama si svojim vrijeđao gospoda. Govorio si, s mnoštvom kola ja popeh se na vrh gora, na najviše vrhunce Libanona. Posjekoh mu ja cedre najviše i čempre se ponajljepše. Dosegoh mu vrh najviši i vrh njegov šumoviti. Kopao sam i pio sam vode tuđe, stopalima tad i suših sve rijeke egipatske. Čuješ li dobro? na to sam snovao, od iskona smišljao, sada to osvarujem. Na tebi je da prometneš gradove tvrde u razvaline. Stanovnici njini, nemoćni, prepadnuti, smeteni, bijehu kao trava u polju, kao mlado zelenilo, kao trava vrh krovova opaljena vjetrom istočnim. Znam kad se dižeš i kad sjedaš, kad izlaziš i kad se vraćaš. Jer bijesnio si name jer obijest tvoja do ušiju mi dođe, prsten ću ti provući kroz nozdrve, uzde staviti u žvale, vratit ću te putem kojim si došao. Znak Ezekiji A znak nek ti bude ovo. Ove će se godine jesti što se samo okruni, do godine što samo uzraste, a treće godine sijte i žanjite, sadite vinograde, jedite im rod. Preživjeli iz kuće judine, žilje će pustit u dubinu, plodom rodit u visinu jer će iz Jeruzalema izaći ostatak, sačuvan iz gore Siona. Sve će to učinit ljubomora Jahve nad vojskama. Proroštvo o Asiriji Zato ovo govori Jahve o kralju Asirskom. U ovaj grad on ući neće. Ovamo strijele svoje neće izmetati. K njemu neće ni štito krenuti, niti oko njega nasipe kopati vratit će se putem kojim je i došao, u grad ovaj neće ući riječ je Jahvina. Grad ću ovaj štitit, zakriliti ga, sebe radi i radi sluge svoga Davida. San Heribova kazna Tad iziđe anđeo Jahvin i pobi u Asirskom taboru 185 tisuća ljudi. Ujutru kad je valjalo ustati, glebi Jahu ondje sve sami mrtvaci. Sanherib podiže tabor i ode. Vratio se u Ninivu. Jednoga dana, dok se klanjao u hramu svoga boga Nimroka, njegovi ga sinovi Adramelek i Sareser ubiše mačem i pobjegoše u zemlju Araratsku. Na njegovo se mjesto za kralje sin mu Asar Hadon. Izaija, poglavlje 38. Bolest Ezekijina i ozdravljenje u ono se vrijeme Ezekija razbolje na smrt. Prorok je Zaija sin Amosov dođe mu i reče, ovako veli Jahve, uredi kuću svoju jer ćeš umrijeti, nećeš ozdraviti. Ezekija se okrenu zidu i ovako se pomoli Jahvi. Ah Jahve, sjeti se da sam pred tobom hodio vjerno i poštena srca i učinio što je dobro u tvojim očima. I Ezekija briznu gorak plač. Tada dođe riječ jahvina i idi i reci je zeki ovako kaže jahve bog oca tvoga davida uslišao sam tvoju molitvu vidio tvoje suze izliječit ću te za tri dana uzići ćeš u dom jahvin dodat ću tvome vijeku petnaest godina izbavit ću tebe i ovaj grad iz ruku asirskoga kralja jest zakrili ću ovaj grad izaija naloži Donesite oblog od Smokava, privijte mu ga na čir i on će ozdraviti. Ezekija upita, po kojem ću znaku prepoznati da ću uzići u dom Jahvin. Izaija odgovori, evo ti znaka od Jahve, da će učiniti što je rekao. Sjenu koja je sišla po stupnjevima Ahazova sunčanika vratit ću za deset stupnjeva natrag i vrati se sunce deset stupnjeva natrag po stupnjevima po kojima bijaše već sišlo. Ezekijina pjesan Pjesan Ezekije kralja judejskoga, kada se razbolio pa ozdravi od svoje bolesti. Govorio sam, u podne dana svojih ja moram otići. Na vratima podzemlja mjesto mi je dano za ostatak mojih ljeta. Govorio sam, vidjet više neću Jahve na zemlji živih, vidjet više neću nikoga od stanovnika ovog svijeta. Stan je moj razvrgnut, bačen daleko, kao šator pastirski. Poput tkalca moj si život namotao, da bi me otkinuo od osnove. Od jutra do noći skončat ćeš me. Vičem sve do jutra. Kao što lav mrska kosti moje, od jutra do noći skončat ćeš me. Poput laste ja pijučem, zapomažem kao golubica, uzgor mi se okreću oči, zauzmi se, jamči za me. Kako ću mu govoriti i što ću mu reći, da on je koji djeluje. Slavit ću te sva ljeta svoja, premda s gorčinom u duši. Gospodine, za tebe živjet će srce moje i živjet će moj duh. Ti ćeš me izliječiti i vratiti mi život bolest će mi se pretvoriti u zdravlje. Ti si spasio dušu moju od jame uništenja, za leđa si bacio sve moje grijehe, jer podzemlje ne slavite, ne hvalite smrt. Oni koji padnu u rupu, u tvoju se vjernost više ne uzdaju. Živi, živi, jedino on te slavi, kao ja danas. Otac naučava sinovima tvoju vjernost, u pomoć mi Jahve priteci i mi ćemo pjevati uz harfe sve dane svojega života pred hramom Jahvinim. Izaija, poglavlje 39. Babilonsko poslanstvo U to vrijeme posla Babilonski kralj Merodak Baladan, sin Baladanov, pisma s darom Ezekij, jer bijaše čuo da se razbolio i ozdravio. Ezekija se obradova tome i pokaza poslanicima svoju riznicu, srebro, zlato, mio se i mirisavo ulje, svoju oružanu i sve što je bilo u skladištima. Nije bilo ničega u njegovu dvoru i u svemu njegovu gospodarstvu što im Ezekija nije pokazao. Tada prorok Izaija dođe kralju Ezekiji i upita ga, što su rekli ti ljudi i odakle su došli k tebi? Ezekija odgovori, došli su iz daleke zemlje, iz Babilona. Izaija upita dalje, što su vidjeli u tvojem dvoru? Ezekija odgovori, vidjeli su sve što je u mojem dvoru, nema u mojim skladištima ničeg što im nisam pokazao. Tada Izaija reče Ezekiji, čuj riječ Jahve nad vojskama. Evo dolaze dani kada će sve što je u tvojem dvoru, sve što su tvoji oci nakupili do danas, biti odneseno u Babilon. Ništa neće ostati, kaže Jahve a od sinova koji poteku od tebe, koji ti se rode, neke će uzeti da budu uškopljeni dvorani Babilonskog kralja. Ezekija odgovori Izai. Povoljna je riječ koju ti je Jahve objavio, a mislio je, bit će barem mira i sigurnosti za moga života. Izaija Knjiga Izraelove utjehe Poglavlje 40. Prorokov poziv Tješite, Tješite moj narod, govori Bog vaš. Govorite srcu Jeruzalema, vičite mu, da mu se ropstvo okonča, da mu je krivnja okajana. Jer iz Jahvine ruke primi dvostruko za sve grijehe svoje. Glas viče, pripravite Jahvi put kroz pustinju, poravnajte u stepi stazu Bogu našemu. Nek se povisi svaka dolina, nek se spusti svaka gora i brežuljak. Što je neravno, nek se poravna, strmine nek postanu ravni. Otkriće se tada slava Jahvina i svako će je tijelo vidjeti, jer Jahvina su usta govorila. Glas nalaže, viči. Odgovorih, što da vičem? Svako je tijelo kod trava, kod svijet poljski svamu dražest. Sahne trava, venec svijet, kad dah Jahvin preko njih prođe. Doista narod je trava, sahne trava, vene cvijet, ali riječ Boga našega ostaje do vijeka. Navještaj bogojavljenja Na visoku se uspni goru glasniče radosne vijesti Sione. Podigni snažno svoj glas, glasniče radosne vijesti Jeruzaleme. Podigni ga, ne boj se, reci judejskim gradovima, evo Boga vašega, Gle, gospod Jahve dolazi u moći, mišicom svojom vlada. Evo s njim naplata njegova, a ispred njega njegova nagrada. Kao pastir pase stado svoje, u ruke uzima jaganjce, nosi ih u svome naručju i brižljivo njeguje dojilice. Božja veličina Tko je šakom izmjerio more i nebesa premjerio pedljem? Tko je mjericom izmjerio zemlju i planine namjerila, a tezuljom bregove? Tko je pokrenuo duh Jahvin, koji ga je uputio savjetnik? S kim se on posavjetova, tko je njemu mudrost ulio, naučio ga putovima pravde? Tko li ga je naučio znanju, pokazao mu put kumnosti? Gle, narodi su kao kapi iz vedra, vrijede kao prah na tezulji otoci cigle lebde poput truna. Libanon je malen za lomaču, a zvijeri njegovih nema dosta za paljenicu. Svi narodi ko ništa su pred njim, ništavilo su njemu i praznina. S kime ćete prispodobiti Boga? I s kakvim ga likom usporedit? Ljevač lijeva idol, zlatar ga pozlačuje i lijeva od srebra lančiće. Siromah za prinos bira drvo koje ne trune, i vješta traži umjetnika da mu načini kip nepomičan. Zar ne znate, zar niste čuli? Nije li vam od iskona otkriveno? Zar niste shvatili tko zasnova zemlju? On stoluje vrh kruga zemaljskoga, kom su stanovnici poput skakavaca. Kao zastor nebesa razastro, kao šator za stan razapeo. On obraća u ništa knezove, uništava suce zemaljske tek što su zasađeni, tek što su posijani, tek što im stabljika u zemlju korijen pruži, on puhne na njih i oni posahnu, vihor ih ko pljevu raznese. S kime ćete mene prispodobit, tko mi je ravan, kaže svetac. Podignite oči i gledajte, tko je to stvorio? Onaj koji na broj izvodi vojsku njihovu i koji ih sve zove po imenu svemoćna providnost. Zašto kažeš Jakove i ti Izraele govoriš, moj put skriven je Jahvi, Bogu mom izmiče moja pravica. Zad ne znaš, zar nisi čuo, Jahve je Bog vječni, kraj zemaljskih stvoritelj. On se ne umara, ne sustaje i um je njegov neizmjedljiv. Umorno me snagu vraća jača nemoćnoga. Mladići se more i malakšuh, iznemogli momci po srću, ali onima što se u jahvu uzdaju, snaga se obnavlja. Krila im rastu kao orlovima, trče i ne sustaju, hode i ne more se. Izaija, poglavlje 41. Bog zove Kira. Umuknite predamnom otoci, nek novu snagu narodi priberu, nek se primaknu i progovore, zajedno pristupimo k sudu. Tko je podigao s istoka onog kog ukorak prati pobjeda? Tko mu izručuje narode i kraljeve podlaže? Prah su pod mačem njegovim. Kopljevu ih njegov luk raspršuje. Goni ih, napreduje pouzdano, noge mu se ceste ne dotiču. Tko je to učinio i izvršio? Onaj koji od iskona zove naraštaje, ja, Jahve, koji sam prvi i bit ću ovaj isti s posljednjima. Otoci gledaju i strah ih obuzima, dršću krajevi zemaljski, oni se bliže i već su tu. Svatko pomaže svome drugu i bratu svom zbori hrabro. Ljevač bodri zlatara, onaj koji gladi čekićem, bodri onog koji kuje na nakovnju. On govori o spajanju, dobro je, i čavlima ki počvršćuje da se ne pomiče. Bog je s Izraelom. Ti, Izraele, slugo moja, Jakove, kog sam izabrao, potom će Abrahama, mojega ljubimca. Ti, koga uzeh s krajeva zemlje i pozvah srubova njenih, ti, kome rekoh, ti si sluga moj, izabrao sam te i nisam te odbacio. Ne boj se, jer ja sam s tobom. Ne obaziri se plaho, jer ja sam Bog tvoj. Ja te krijepim i pomažem ti, podupirem te pobjedničkom desnicom. Gle, postidjeće se i smesti svi koji su na tebe bjesnjeli, bit će uništeni i propast će oni što se s tobom parbiše. Tražit ćeš svoje protivnike, ali ih nećeš naći. Bit će uništeni, svedeni na ništa oni koji protiv tebe vojuju jer ja, Jahve, Bog tvoj, krijepim desnicu tvoju i kažem ti, ne boj se, ja ti pomažem. Ne boj se, Jakove, crviću, Izraele, ličinko, ja sam pomoć tvoja, riječ je Jahvina, svetac Izraelov tvoj je otkupitelj. Gle, činim te mlatilo oštrim, novim, dvostrukih zubaca, mlatit ćeš i zatirati brda, u prah ćeš pretvoriti bregove, Vija ćeš ih, vjetar će ih odnijeti, vihor će ih raspršiti, a ti ćeš kliktati u jahvi, dići ćeš se svecom Izraelovim. Čuda novog izlaska Ubogi i bijedni vodu traže, a nje nema. Jezik im se osuši od žeđi. Ja, Jahve, njih ću uslišiti, ja, Bog Izraelov, Ostaviti ih neću. Ugoliti bregova, otvorit ću rijeke i posred dolova izvore. Pustinju ću pretvoriti u močvaru, a u vrela sušnu zemlju. Posadit ću u pustinji cedar, bagrem, mirtu i maslinu. Stepu ću pošumiti čempresom, brijestom i šimširom zajedno. Nek svi vide i nek znaju, nek promisle i neka shvate, ruka Jahvina to učini. Svetac Izraelov stvori sve. Jahve je jedini Bog. Iznesite svoj spor, kaže Jahve, predočite dokaze, kaže kralj Jakovljev. Nek pristupe i nek nam objave ono što će se zbiti. Da što su nam otkrili? Onom što bijaše, što se ispunilo, da o tom mislimo. Il objavite što će biti, da doznamo ono što dolazi. Otkrijte nam što će se poslije zbiti i poznat ćemo da ste bogovi. Učinite nešto dobro ili zlo da se začudimo i prepadnemo zajedno. Ali vi niste ništa i djela su vam ništavna, gnusan je koji vas izabere. Jahve je prorekao Kirovu pobjedu. Podigoh ga sa sjevera da dođe. Zazvah ga po imenu s istoka. Kao blato gazio je namjesnike, kao što poglini lončar gazi. Tko je to od iskona objavio da bismo znali, unaprijed prorekao da bismo rekli istina je, ali nikog nema tko bi objavio, niti koga da bi navijestio, niti koga da čuje riječi vaše. Ja prvi rekoh Sionu, gle, evo ih, prvi Jeruzalemu poslah glasnika vijesti radosne, gledao sam ali ne bijaše nikoga, ni jednoga od njih da savjet dade, da ih pitam i da odgovore. Svi zajedno ništa su, ništavna su djela njihova, vjetar i ispraznost njihovi kipovi. Izaija Poglavlje 42. Prva pjesma o sluzi Jahvinu. Prvi dio. Evo sluge mojega koga podupirem. Mogi zabranika miljenika duše moje, na njega sam svoga duha izlio, da donosi pravo narodima. On ne viče, on ne diže glasa, niti se čuti može po ulicama. On ne lomi napuknutu trsku, niti gasi stijen što tinja. Vjerno on donosi pravdu, ne sustaje i ne malakše, dok na zemlji ne uspostavi pravo, otoci žude za njegovim naukom. Drugi dio. Ovako govori Jahve, Bog, koji stvori i razastrije nebesa, koji rasprostrije zemlju i njeno raslinje, koji dade dah narodima na njoj i dah bićima što njome hode. Ja, Jahve, upravdite pozvah, čvrsto te za ruku uzeh, oblikovah te i postavih te za savez narodu i svjetlost pucima. Da otvoriš oči slijepima, da izvedeš sužnje iz zatvora i stamnice one što žive u tmini. Ja, Jahve mi je ime, svoje slave drugom ne dam, niti časti svoje kipovima. Što prije prorekoh, evo, zbi se, i nove događaje ja navještam, i prije nego li se pokažu, vama ih objavljujem. Pobjednička pjesma Pjevajte Jahvi pjesmu novu, iz kraja zemlje hvalu njegovu. Neka ga slavi more sa svim što je u njem, otoci i njihovi žitelji. Nek digne glas pustinja i njeni gradovi, nek odjeknu naselja gdje žive kedarci. Nek podvikuju stanovnici stijene, neka kliču s gorskih vrhova. Nek daju čast Jahvi i hvalu mu navještaju po otocima, kao junak izlazi Jahve, kao ratnik žar svoj podjaruje uz bojni poklik i viku ratnu, ide junački na svog neprijatelja. Šutjeh dugog, gluh se činjah, svladavah se, sad vičem kao žena kada rađa, dašćem i uzdišem. I sušit ću brda i bregove, sparušiti svu zelen po njima, rijeke ću u stepe pretvoriti i močvare i sušiti, vodit ću slijepce po cestama, uputiti ih putovima, Pred njima ću tamu svjetlost obratit, a neravno tlo u ravno to ću učiniti i neću propustiti. Uzmaknut će u golemu stidu koji se uzdaju u kipove, koji lijevanim likovima govore, vi ste naši bogovi. Zaslijepljenost naroda Čujte, gluhi, progledajte slijepi da vidite, tko je slijep ako ne sluga moj? Tko je gluh kao glasnih koga šaljem? Tko je slijep kao prijatelj? Tko je gluh kao sluga Jahvin? Mnogo si vidio, ali nisi mario. Uši ti bijehu otvorene, ali nisi čuo. Jahvi se svidjelo zbog njegove pravednosti da uzveliča i proslavi zakon svoj. A narod je ovaj opljačkan i oplijenjen, mladići mu stavljeni u klade, vrgnuti u zatvore. Plijene ih, a nikoga da ih izbavi. Robe ih, a nitko da kaže vrati. Tko od vas mari za to? Tko pazi i sluša unapredak? Tko je pljačkašu izručio Jakova i otimačima Izraela? Nije li Jahve, protiv koga smo griješili, čijim putima ne htje smo hoditi, čiji zakon nismo slušali? Zato izli na Izraela žarki gnjev svoj i strahote ratne lamen ga okruži od asvud, al on ni to nije shvatio. Sažeže ga, alon on ni tog srcu ne uze. Izaija, poglavlje 43. Oslobođenje Izraela Sada ovako govori Jahve koji te stvorio Jakove, koji te sazdao Izraele. Ne boj se, jer ja sam te otkupio. Imenom sam te zazvao, ti si moje kad preko vode prelaziš s tobom sam, ili preko rijeke, neće te preplaviti. Pođeš li kroz vatru, nećeš izgorjeti, plamen te opaliti neće. Jer ja sam Jahve, Bog tvoj, svetac Izraelov, tvoj spasitelj. Za otkupninu tvoju dajem Egipat, mjesto tebe dajem kuš i šebu. Jer dragocjen si u mojim očima, vrijedan si, ja te ljubim. Stog i dajem ljude za tebe i narode za život tvoj. Ne boj se, jer ja sam s tobom. S istoka ću ti dovest potomstvo i sabraću te sa zapada. Reći ću sjeveru, daj mi ga, a jugu, ne zadržavaj ga. Sinove mi dovedi iz daleka i kćeri moje s kraja zemlje. Sve koje se mojim zovu imenom i koje sam na svoju slavu stvorio, koje sam sazdao i načinio. Jahve je jedini bog. Izvedi narod slijep premda očima i gluh premda ušima. Neka se saberu sva plemena i neka se skupe narodi. Tko je od njih to prorekao i davno navijestio? Nek dovedu svjedoke da se opravdaju, neka se čuje da se može reći istina je. Jer vi ste mi svjedoci riječ je Jahvina i moje sluge koje sam izabrao da biste znali i vjerovali i uvidjeli da to sam ja prije mene nijedan bog nije bio načinjen i neće poslije mene biti ja ja sam jahve osim mene nema spasitelja ja sam prorekao spasio i navijestio i nema među vama tuđinca vi ste mi svjedoci riječi je jahvina a ja sam bog od vječnosti ja jesam i nitko iz ruke moje ne izbavlja, što učinim, tko izmijeniti može. Uništenje Babilona Ovako govori Jahve, otkupitelj vaš, svetac Izraelov. Radi vas poslah protiv Babilona, oborit ću prijevornice zatvorima i kaldejci će udariti u kukanje. Ja sam Jahve, svetac vaš, stvoritelj Izraelov, kralj vaš. Čudesa novog izlaska. Ovako govori jahve, koji put po moru načini i stazu po vodama silnim koji izvede bojna kola i konje, vojsku i junake, i oni padoše da više ne ustanu. Zgasnuše kao stijen se utrnuše. Ne spominjite se onoga što se zbilo, nit mislite na ono što je prošlo. Evo, činim nešto novo, već nastaje zar ne opažate? Da, put ću napraviti u pustinji, a staze u pustoši. Slavit će me divlje zvijeri, čaglji i nojevi, jer vodu ću stvorit u pustinji rijeke u stepi, da napojim svoj narod i zabranika svoga. I narod koji sam sebi sazdao, moju će kazivati hvalu. Nezahvalnost Izraelova, ali me ti Jakove nisi zazvao, niti si se zamorio oko mene, Izraele. Nisi mi prinosio ovce na paljenicu, nisi me častio žrtvama. A ja te silio nisam na prinose, nisam ti dodijavao ištujući kada, nisi mi kupovao za novac trsku, nisi me sitio salom svojih žrtava, nego si me grijesima svojim mučio, bezakonjem svojim dosađivao mi. A ja, ja radi sebe opačine tvoje brišem i grijeha se tvojih ne spominjem. Podsjeti me, zajedno se sporimo. Govori ti da se opravdaš. Prvi je otac tvoj sagriješio, posrednici tvoji od mene se odmetnuli. Knezovi su tvoji oskvarnuli svetište. Tad izručih Jakova prokledstvu i poruzi Izraela. Izaija, poglavlje 44. Blagoslov Izraela Sad čuj Jakove, slugo moj, Izraele, kog sam izabrao. Ovako kaže Jahve, koji te stvorio, koji te od utrobe sazdao i pomažeti. Ne boj se, Jakove, slugo moja, Ješurune, kog sam izabrao, jer na žednu ću zemlju vodu izliti i po tlu sušnome potoke izliću duh svoj na tvoje potomstvo. I blagoslov na tvoja pokoljenja rast će kao trava pokraj izvora kao vrbe uz vode te kućice jedan će reći ja sam Jahvin drugi će se zvati imenom Jakovljevim treći će sebi na ruci napisati Jahvin i nazvaće se imenom Izraelovim samo je Jahve bog ovako govori kralj Izraelov i otkupitelj njegov Jahve nad vojskama. Ja sam prvi i ja sam posljednji, osim mene Boga nema. Tko je kao ja? Nek ustane i govori, nek navijesti i nek mi razloži. Tko je od vječnosti otkrio što se zbilo? Nek nam navijesti što će još doći. Ne plašite se, ne bojte se, nisam li vam to odavna navijestio i otkrio? Vi ste mi svjedoci. Ima li Boga osim mene? Imali sti je ne, ja ne znam. Protiv idolopoklonstva. Tko god pravi kipove, ništa je i dragocjenosti njegove ne koriste ničemu. Svjedoci njihovi ništa ne vide i ništa ne znaju da im budu na sramotu. Tko pravi boga i lijeva kip, da od toga korist ne očekuje. Gle, svi će štovatelji likova biti osramoćeni izrađivači njihovi više od bilo koga. Nek se saberu svi pojave, Prepast će se i postidjeti odjednom. Kovač ga izrađuje na živu ugljevlju, čekićem ga oblikuje, snažnom ga rukom obrađuje. Gladan je i iznemogao, ne pije vode i srpljuje se. Drvodjelja uzima mjeru, pisaljkom lik ocrta, ostruže ga dlijetom, Šestarom ga zaokruži i izdjelja ga po uzoru na lik ljudski, kao lijepo ljudsko obličje da stoji u hramu. Bijaše sebi nasjekao cedre, uzeo čempres ili hrast koje zase njegovao među šumskim drvećem ili je posadio bor koji raste od kiše. Čovjeku su dobra za vatru, uzima ih da se ogrije, pali ih da ispeče kruh ali od njih djelja i boga pred kojim pada ničice pravi kip i klanja mu se polovinom od toga naloži dakle oganj peče meso na žeravi jede pečen i siti se grije se i govori ah grijem se i uživam u zvatru ali od onoga što preostane pravi sebi boga svog kumira pada pred njim ničice i klanja mu se i moli spasi me jer ti si bog moj ne znaju oni i ne razumiju, zaslijepljene su im oči, pa ne vide i srce, pa ne shvaćaju. Takav ne razmišlja, nema u njega znanja ni razbora da sebi kaže polovinom od ovoga naložio sam oganj, na žeravici ispekao kruh, ispržio meso koje sam pojeo, pa zar ću od ostatka načiniti gnusobu? Zar ću se komadu drveta klanjati? On voli pepeo, zavodi ga prevareno srce. Neće spasiti svog života i nikad neće reći, nije li varka ovo u mojoj desnici. Opomena Sjeti se toga, Jakove, i ti, Izraele, jer si sluga moj. Ja sam te stvorio i sluga si mi, Izraele, neću te zaboraviti. Kao maglu rastirao sam tvoje opačine i grijehe tvoje poput oblaka. Meni se obrati jer ja sam to otkupio. Pjesma Radosnica Kličite nebesa, jer je Jahve učinio. Orite se, dubine zemljine, odjekujte radošću planine i vi šume sa svim svojim drvećem, jer Jahve je otkupio Jakova, proslavio se u Izraelu. Snaga Jahvina Ovako govori Jahve, otkupitelj tvoj, i tvorac tvoj od utrobe. Ja sam Jahve koji sam sve stvorio, koji sam nebesa sam razapeo i učvrstio zemlju bez pomoći ičije. Ja osujećujem znamenja vraća i čarobnjake u luđake promećem. Silim mudrace da ustuknu i mudrostim obraćam u bezumlje. Ali potvrđujem riječ sluge svojega i ispunjam naum svojih glasnika. Ja govorim Jeruzalemu, naseli se, i gradovima judejskim sagradite se. Iz razvalina ja ih podižem, ja govorim moru, presahni, presušujem ti rijeke. Ja govorim Kiru, pastiru moj, i on će sve želje moje ispuniti, govoreći Jeruzalemu, sagradi se, i hramu, utemelji se. Izaija, poglavlje 45 proroštvo o Kiru. Ovako govori Jahve o Kiru, pomazaniku svome. Primih ga za desnicu, da pred njim oborim narode i raspašem bokove kraljevima, da rastvorim pred njim vratnice, da mu jedna vrata ne budu zatvorena. Ja ću hoditi pred tobom da poravnam uzvisine, da razbijem mjedene vratnice, da slomim željezne prijevornice. Dajem ti tajna blaga i skrivena bogatstva da bi spoznao da sam ja Jahve, koji te zovem po imenu Bog Izraelov. Radi sluge svog Jakova i Izraela, svog izabranika, po imenu ja te pozvah, imenovah te, premda me znao nisi. Ja sam Jahve i nema drugog, osim mene Boga nema. Iako me ne poznaš, naoružah te. Nek se znade od istoka do zapada, da izvan mene sve ništavilo. Proroštvo spasenju. Ja sam Jahve i nema drugoga. Ja tvorim svjetlost i stvaram tamu. Ja stvaram sreću i dovodim nesreću. Ja, Jahve, činim sve to. Rosite nebesa od ozgo i oblaci, daždite pravednošću. Neka se rastvori zemlja da procvjeta spasenje, da proklija izbavljenje. Ja, Jahve, stvaram sve. Moć Jahvina jao onome tko raspravlja s tvorcem svojim, a sud je među glinenim sudovima. Kaže li glina lončaru, što radiš, ili dijelo njegovo, kljasci? Jao onom koji kaže ocu, što si rodio, ili ženi, što si na svijet dala? Ovako govori Jahve, svetac Izraelov, njegov tvorac. Zar je vaše da me o mojoj djeci pitate i da mi nad dijelom ruku mojih zapovjedate? Ja sam načinio zemlju i čovjeka na njoj stvorio. Svojim sam rukama razapeo nebesa i zapovjedam svim vojskama njihovim. Ja sam ga podigao da pobjedi i poravnao sam mu sve putove. On će obnoviti moj grad i sužnje moje vratiti bez otkupnine i naknade, tako kaže Jahve nad vojskama. Obraćenje naroda Ovako govori Jahve, Ratari Egipta i trgovci Kuša i Sebejci, ljudi rasta visoka. Prijeći će tebi i tvoj će biti. Za tobom će ići okovani. Tebi će se klanjati i molit će ti se. Jedino je kod tebe Bog, nema drugoga, ništavni su bogovi. Doista ti si Bog skriveni, Bog Izraelov, spasitelj. Postidjeće se i poniknut će svi zajedno. Otići će u ruglu, oni koji prave kipove, a Jahve će vječnim spasenjem spasiti Izraela. Neće se postidjeti i neće poniknuti do vijeka. Očitost Jahvina dijela Da, ovako govori Jahve nebesa stvoritelj, on je Bog, koji je oblikovao i sazdao zemlju, koji ju je učvrstio i nije je stvorio pustu, već ju je uobličio za obitavanje. Ja sam Jahve i nema drugoga. Nisam govorio u tajnosti, u zakutku mračne zemlje. Nisam rekao potom su Jakovljevu, tražite me u pustoši. Ja, Jahve, govorim pravo i navještam čestito. Jahve, sveopći Bog. Saberite se i dođite, pristupite zajedno svi preživjeli od naroda. Neznalice puke, oni su što nose kipi izrađen od drveta i mole Boga koji ih spasit ne može. Objavite, iznesite sve dokaze, svijetujte se zajedno. Tko je to od davnine navijestio i od tada prorekao? Nisam li ja, Jahve? Nema drugoga Boga do mene. Boga pravednog i spasitelja osim mene nema. Obratite se k meni da se spasite svi krajevi zemlje, jer ja sam Bog i nema drugoga. Sobom se samim kunem, iz mojih usta izlazi istina, riječ ne opoziva, da će se predamnom prignuti svako koljeno. Mnomi će se svaki jezik zaklinjati govoreći, jedino je u Jahvi pobjeda i snaga. K njemu će doći postiđeni svi što najn su bjesnjeli. U Jahvi će pobijediti i proslavice, sve potom svoje Izrailovo. Izaija Poglavlje 46. Belov pad Pade bel, sruši se nebo. Prte svoje kipove na životinje i stoku, nose ih kao breme, teret što zamara. Padaju, ruše se svi zajedno. Ne mogu spasiti one što ih nose, nego i sami u ropstvo odlaze. Slušajte me, kućo Jakovljeva i svi koji ostato ste od kuće Izrailove. Ja sam vas ponio tek što se rodiste i nosio vas od krila materina. Do starosti vaše ja ću ostati isti, do vaših sjedina podupirat ću vas. To sam činio, nosit ću vas i dalje, pomagati vas, izbavljati. Jahve je neusporediv. S kime biste me usporedili i izjednačili? S kime prispodobili, komu da sam sličan? Vade zlato iz kese i tezuljom mjere srebro, pa najmlju zlatara da od njega boga načini, te pred njim padaju ničice i klanjaju se. Dižu ga na rame i nose ga. Onda ga stavljaju na njegovo mjesto, on stoji i nemiče se s njega. Prizivaju li ga, on ne odgovara i nikog ne spasava od nevolje njegove. Jahve gospodar budućnosti sjetite se toga i budite ljudi uzmite tog srcu otpadnici sjetite se prošlosti pradavne ja sam bog i nema drugoga bog nitko mi sličan nije onaj sam koji od početka svršetak otkriva i unaprijed javlja što još se nije zbilo ja kažem odluka će se moja ispuniti i izvršit ću sve što mi je po volji s istoka zovem grabljivicu iz daleka zemlje zovem čovjeka svog nauma. Rekao sam, ispunit ću, naumio sam, izvršit ću. Slušajte me, vi koji gubite srčanost i koji ste daleko od pobjede. Primit ćem svoju pobjedu, nije više daleko, spasenje moje zakasniti neće. Na Sion ću spas staviti u Izraela svoju slavu. Izaija, poglavlje 47. Plač nad Babilonom Spusti se, sjedni u prašinu djevice kćeri Babilonska, sjedni na zemlju bez prijestolja kćeri Kaldejska, jer nećete više zvati nježnom i tankoćutnom. Uzmi mlin i melj brašno, skini prijevjes, podigni skut, razgali bedra, prijeđi preko rijeke, nek se golotinja tvoja otkrije, nek se sramota tvoja pokaže. Ja ću se osvetiti, odvraćat me nitko neće. Otkupitelj naš, ime mu je Jahve nad vojskama, svetac Izraelov kaže, sjedi šutke, u mrak se povuci kćeri kaldejska, jer nećete više zvati vladaricom kraljevstva. Razgnjevih se na svoj narod, oskvrnuh svoju baštinu. Tebi ih u ruke izručih, a tim ne iska za milosti. Na starce si stavljala u svoj preteški, govorila si, do vijeka gospodaricom ću ostati. Nikad nisi tog srcu uzela ni pomislila kako će se završiti. A sad poslušaj razvratnice koja sjediš bezbrižno i u srcu svom govoriš ja i nitko drugi. Nikad neću obudovjeti, neću djece izgubiti. Stići ćete oboje za tren u isti dan. Izgubit ćeš djecu, obudovjet ćeš. Punom ćete mjerom snaći oboje pokraj svega tvojeg vraćanja i množine tvojih zaklinjanja. U zloću si se svoju uzdala, govorila si, nitko me ne vidi. Mudrost tvoja i znanje zavedošete. U svom si srcu govorila, ja i nitko drugi. Zlo će te snaći, nećeš ga presresti. Oborit će se na te nesreća, nećeš je odvratiti. Doći će na te propast, iznenada, nećeš je predvidjeti. Ustraj, dakle, u svojim zaklinjanjima i u tolikim svojim čaranjima oko kojih si se trudila od mladosti. Možda će ti biti od koristi. Možda ćeš s njima strah utjerati. Izmorišete mnogi tvoji savjetnici. Nek ustanu samo da te spase oni koji premjeravaju nebesa, koji promatraju zvijezde i koji svakog mjeseca proriču ono što će te snaći. Gle, oni će biti poput pljeve, ogan će ih sažeći. Ni sami sebe neće izbaviti iz zagrljaja plamenoga. Neće ostat ni žerave da se tko ogrije, ni ognjišta da uzanj posjedne. Takvi će ti biti vraći tvoji, oko kojih si se trudila od mladosti. Poći će svaki svojim putem i nikog neće biti da te spasi. Izaja, poglavlje 48. Jahve, jedini gospodar budućnosti. Čujte ovo o kućo Jakovljeva, vi koji se zovete imenom Izraelovim i koji ste izišli iz voda Judinih. Vi koji se Jahvinim imenom kunete i slavite Boga Izraelova, ali ne u istini i pravdi. Jer vi se nazivate po svetome gradu i oslanjate se na Boga Izraelova, Jahve nad vojskama njemu je ime. Događaje prošle, odavna sam navijestio, iz mojih su izišli usta i ja sam ih objavio učinih brzo izbise. Jer znao sam da si tvrdokoran, da ti je šija žila gvozdena i čelo da ti je mjedeno. Zato sam ti već odavna navijestio, javio ti prije nego što se zbilo, da ne bi rekao, moj kip učini to, rezani moj lik i ljeveni kip zapovjediše tako. Čuo si i vidio sve to, zar ne priznaješ? a sada navijestit ću ti nešto novo, o tajno, što još ne znaš. Ovog je trena stvoreno, a ne odavna, o tome dosad nisi ništa čuo da ne bi rekao znao sam. Nisi o tome čuo ni znao, niti se uho tvoje prije otvorilo, jer znadoh da ćeš se iznevjeriti i da te od utrobe majčine zovu otpadnikom. Radi imena svoga odgađah svoj gnjev, Radi časti svoje su sprezah se da te ne uništim. Gle, pročistio sam te poput srebra, iskušao te u talioniku nevolje. Sebe radi činih tako, sebe radi. Tazar da se ime moje obešasti? Slave svoje drugome ne dam. Kir, miljenik Jahvin, čuj me, Jakove, Izraele, koga sam pozvao. Ja jesam, ja sam prvi, ja sam i posljednji. Ruka moja zemlju utemelji, desnica mi razape nebesa. Pozovem ih samo i odmah dolaze. Saberite se svi, čujte tko je od njih to prorekao. Onaj koga Jahve ljubi ispunit će volju moju nad Babilonom i nad potomstvom kaldejskim. Ja rekoh i pozvah ga, vodih ga i pomogoh u naumu. Pristupite k meni i počujte ovo. Od početka nisam vam govorio tajno i kad se zbivalo bija hondje, a sada me gospod Jahve šalje s duhom svojim. Namjere Jahvine s Izraelom Ovako govori Jahve, otkupitelj tvoj, svetac Izraelov. Ja, Jahve, bog tvoj, tvojem dobru te učim, vodim te putem kojim ti je ići. Oda si pazio na zapovjedi moje, kao rijeka sreća bi tvoja bila, a pravda tvoja kao morski valovi. Potomstva bi tvojeg bilo kao pijeska, a poroda utrobe tvoje kao njegovih zrnaca. Nikad ti se ime ne bi zatrlo, niti izbrisalo predamnom. Pjesma izlaska iz Babilona Izađite iz Babilona, bježite iz Kaldeje. Glasno kličući, kazujte, objavljujte, do nakraj zemlje razglasite. Govorite, Jahve je odkupio slugu svoga Jakova. Nisu žeđali dok ih je kroz pustinju vodio, iz stijene je za njih vodu izbio, rasijepio je pećinu i potekla je voda. Nema mira opakima, kaže Jahve. Izaija, poglavlje 49. Druga pjesma o sluzi Jahvinu. Čujte me, otoci, slušajte pomno, narodi daleki. Jahve me pozvao od krila materina, od utrobe majke moje spomenuo se moga imena. Od usta mojih britak mač je načinio, sakrio me u sjeni ruke svoje, od mene je oštru načinio strijelu, sakrio me u svome tobolcu. Rekao mi, ti si sluga moj Izraele, u kom ću se proslaviti. A ja rekoh, zaludu sam se mučio, ni zašto naprezao snagu. Ipak, kod Jahve je moje pravo, kod mog Boga nagrada je moja. A sad govori Jahve koji me od utrobe slugom svojim načini da mu vratim natrag Jakova da se sabere Izrael. Proslavih se u očima Jahvinim, Bog moj bijaše mi snaga. I reče mi, premalo je da mi budeš sluga, da podigneš plemena Jakovljeva i vratiš ostatak Izraelov nego ću te postaviti za svjetlost narodima, da spas moje do nakraj zemlje doneseš. Slavni povratak Ovako govori Jahve, otkupitelj Izraelov, svetac njegov, onome koga preziru i odbacuju sluzi silničkome. Kad vide, dići će se kraljevi, bacit će se ničice knezovi zbog Jahve, koji je vjernost svoju pokazao sveca Izraelova koji te izabrao. Ovako govori Jahve, u vrijeme milosti ja ću te uslišiti, u dan spasa ja ću ti pomoći. Sazdao sam te i postavio za savez narodu da zemlju podignem, da na novo razdijelim baštinu opustošenu, da kažeš zasužnjenima iziđite, a onima koji su u tami dođite na svjetlo. Oni će pasti uzduš svih putova, i paša će im biti po svim goletima neće više gladovat i žeđat neće ih mučiti žegani sunce jer vodit će ih onaj koji im se smiluje dovest će ih izvorima vode sve gore svoje obratit će u putove i ceste će se moje povisiti gle jedni dolaze iz daleka drugi sa sjevera i sa zapada a neki iz zemlje sinimske kličite nebesa veseli se zemljo, podvikujte planine od veselja, jer Jahve tješi narod svoj, on je milosrdan nevoljnima. Sion reče, Jahve me ostavi, gospod me zaboravi. Može li žena zaboraviti svoje dojenče, ne imat sućuti za čedo utrobe svoje, pa kad bi koja i zaboravila, tebe ja zaboraviti neću. Gle, u dlanove sam te svoje urezao, zidovi tvoji svakda su mi pred očima. Obnovitelji tvoji hitaju, rušioci tvoji i pustošitelji odlaze od tebe. Obazri se oko sebe i pogledaj, sabiru se svi dolaze k tebi. Života mi moga, riječ je Jahvina, svima ćeš se njima zaodjenuti ko nakitom i njima ćeš se ko nevjesta ukrasiti. Jest, tvoje ruševine, tvoje razvaline i tvoja zemlja poharana pretjesna će biti žiteljima tvojim, kad se udalje oni što te zatirahu. Opet će na tvoje uši reći sinovi kojih si bila lišena, pretjesno mi je mjesto ovo, makni se da se mogu smjestiti. I ti ćeš se u srcu svom zapitati, tko mi rodi sve ove? Bijah bez djece neplodna, prognana i odbačena, pa tko ih podiže? Bijah eto sama ostala, a oni gdje su bili? Ovako govori gospod Jahve, evo dajem rukom znak narodima i zastavu svoju dižem plemenima. Vratit će ti u naručju sinove, nosit će ti kćeri na plećima, kraljevi će biti tvoji skrbnici, a kneginje im tvoje dojkinje. Klanjat će ti se licem do zemlje i prah će lizat s tvojih nogu. I znaćeš da sam ja Jahve, koji se ume uzdaju, neće se posramiti. Može li se otet plijen junaku? Može li sužanj pobjeći pobjedniku? Da, ovako govori Jahve. Bit će oduzet sužanj junaku, pobjeći će plijen pobjedniku. S onima koji se s tobom spore, ja ću se sporiti. Tvoju djecu ja ću izbaviti tlačiteljima ću tvojim dati njihovo meso za jelo i svojom krvlju opiće se kao moštom. I znaće svako tijelo da sam ja, Jahve, spasitelj tvoj i da je tvoj otkupitelj silni Jakovljev. Izaija Poglavlje 50 Stalnost spasenja Ovako govori Jahve Gdje je otpusno pismo vaše matere kojim sam je otpustio? Ili tko je od mojih vjerovnika taj komu sam vas prodao? Zbog bezakonja ste svojih prodani, zbog nevjere je mati vaša otpuštena. Zašto ne nađo nikoga kad sam došao? Zašto se ne odazva nitko kad sam zazvao? Zar mi je ruka prekratka da izbavi ili u meni snage nema da oslobodim? Gle, prijetnjom svojom isušuje more, u pustinje rijeke pretvaram. Njihove se ribe raspadaju jer vode nema i od žeđi ugibaju. Nebesa oblačim u tminu i kostrijetim dajem za pokrivač. Treća pjesma o Jahvinu Govori sluga Gospod Jahve dade mi jezik vješt, da znam riječ ju krijepiti umorne. Svako jutro on mi uho budi, da ga slušam kao učenici. Gospod Jahve, uši mi otvori, ne protivih se niti uzmicah. Leđa podmetnuh onima što me udarahu, a obraze onima što mi bradu čupahu, i lica svojeg ne od uvreda ni od pljuvanja. Gospod mi Jahve pomaže, zato se neću smesti. Zato učinih svoj obraz ko kremen i znam da se neću postidjeti blizu je onaj koji mi pravo daje. Tko će se pravdati sa mnom? Iziđemo zajedno. Tko je protivnik moju parnici? Nek mi se približi. Gle, gospod mi Jahve pomaže, tko će me osuditi? Svi će se oni ko haljina izlizati, moljac će ih razjesti. Poslušajte slugu. Tko god se od vas, Jahve boji, nek posluša glas sluge njegova tko u tmini hodi, bez straška svjetlosti, nek se uzda u ime Jahvino, nek se na Boga svog osloni. Ali svi vi oganj palite, raspirujete žeravicu, idite u plamenove ognja svojega i u žeravu koju raspiriste, tako će vam moja učiniti ruka, ležat ćete u mukama. Izaija, poglavlje 51 spas Abrahamovih sinova. Čujte me, vi koji za pravdom težite, koji Jahvu tražite. Pogledajte stijenu iz koje ste isječeni i jamu duboku iz koje ste izvađeni. Pogledajte oca svoga Abrahama i Saru koja vas porodi. Jest, sam bijaše kad sam ga pozvao, ali sam ga blagoslovio i umnožio. Jest, Jahvi se sažalio Sion, sažalile mu se njegove razvaline. Pustaru će njegovu učiniti poput Edena, a stepu poput vrta Jahvina. Klicanje i radost njime će odjekivat i zahvalnice i glas hvalospjeva. Jahve će suditi svijet. Pomno me slušaj, puče moj, počujte me, narodi, jer od mene zakon dolazi i moje pravo za svjetlo narodima brzo će stići pravda moja, moje će spasenje doći kao svjetlost. Moja će mišica suditi narodima. Mene očekuju otoci i u moju se mišicu uzdaju. K nebu oči podignite, na zemlju dolje pogledajte. Kod im će se rasplinuti nebesa, zemlja će se kohaljina istrošit, kao komarci nestaće oj žitelji ali će spasenje moje trajati do vijeka, pravdi mojoj neće biti kraja. Poslušajte me vi koji poznajete pravo, narode kojima je moj zakon u srcu. Ne bojite se poruge ljudske, ne plašite se uvreda, jer moljac će ih razjesti kao haljinu, crv će ih rastočiti kao vunu, ali će pravda moja trajati do vijeka, spas moj od koljena do koljena. Jahvino buđenje Probudi se! Probudi se! Opaši se snagom mišice Jahvina. Probudi se kao dane davne za drevnih naraštaja. Nisi li ti rasjekla Rahaba i probola Zmaja? Nisi li ti sušila more, vodu velikog bezdana i od dubine morske put činila da njime prolaze otkupljeni? Vratit će se oni što ih je oslobodio Jahve i s radosnim kricima doći će na Sion. Vječna će sreća biti nad glavama, pratit će ih klicanje i radost, nestat će tuge i jecanja. Jahve, svemoćni tješitelj. Ja, ja sam tješitelj vaš. Tko si ti da se bojiš smrtna čovjeka i sina čovječeg koji je kao trava? Zaboravio si Jahvu svoga stvoritelja koji razastrije nebesa i koji zemlju utemelji. Sve udil strepiš svaki dan od tlačiteljeve jarosti. Kao da je pregnuo da te uništi, ali gdje je sad jarost tlačiteljeva? Spasenje. Doskora će biti slobodan sužanj. Neće umrijeti u jami, niti će mu kruha nedostajati. Jer ja sam Jahve, Bog tvoj, koji burkam more da mu valovi buče, ime mi je Jahve nad vojskama. Svoje sam ti riječi stavio u usta, u sjenu svoje ruke sakrio sam te kad sam razastro nebesa, utemeljio zemlju i rekao Sionu, ti si narod moj. Buđenje Jeruzalema Probudi se, probudi se, ustani Jeruzaleme, ti koji si pio iz ruke Jahvine čašu gnjeva njegova. Ispio si pehar opojeni, do dna ga iskapio. Od svih sinova koje je rodio, ne biješe nikog da ga vodi, od svih sinova koje je podigao, ne biješe nikog da ga pridrži. Ovo te dvoje pogodilo. Tko da te požali? Pohara i rasap, gladi mač. Tko da te utješi? Sinovi ti leže obamrli po uglovima svih ulica, kao antilopa u mreži, puni gnjeva Jahvina, prijetnje Boga tvojega. Zato čuj ovo, bijedniče, pijan, ali ne od vina. Ovako govori Jahve, gospod tvoj, tvoj Bog, branitelj tvoga naroda. Iz ruke ti evo uzimam čašu opojenu, pehar gnjeva svojega, nećeš ga više piti. Stavit ću je u ruke tvojim tlačiteljima, onima koji su ti govorili, prigni se da prijeđemo i ti si im leđa kao tlo podmetao, kao put za prolaznike. Izaija, poglavlje 52. Probudi se, probudi se, odjeni se snagom Sione, odjeni se najsjajnijim haljinama Jeruzaleme, grade sveti, jer više neće k tebi ulaziti neobrezani i nečisti. Otresi prah sa sebe, ustani izgnani Jeruzaleme, Skini okov sa svog vrata, izgnanak čeri Sionska. Narod u sužajnstvu. Jest, ovako govori Jahve, bili ste prodani ni zašto i bit ćete otkupljeni bez novaca. Jest, ovako govori gospod Jahve, moj je narod sišao nekoć u Egipat da se ondje nastani kao stranac, potom ga sirci ni zašto potlačiše, ali sada, čemu sam ja ovdje riječ je Jahvina, kad je moj narod bio bez razloga porobljen, a gospodari njegovi likuju, riječ je Jahvina, i bez prestanka se danomice ime moje huli. Zato će narod moj poznati moje ime i shvatit će onaj dan da sam ja koji govorim, evo me. Buđenje Jahve i Jeruzalema Kako su ljubke po gorama, Mnoge glasonoše radosti koji oglašava mir, nosi sreću i spasenje navješta govoreći Sionu. Bog tvoj kraljuje. Čuj, stražariti glas podižu. Zajedno svi kliču od radosti, jer na svoje oči vide gdje se na Sion vraća Jahve. Radujte se, kličite, razvaline Jeruzalemske, jer je Jahve utješio narod svoj i otkupio Jeruzalem. Ogolio je Jahve svetu svoju mišicu pred očima svih naroda, da svi krajevi zemaljski vide spasenje Boga našega. Odlazite, odlazite, iziđite odatle, ne dotičite ništa nečisto. Iziđite iz njegove sredine. Očistite se, vi koji nosite posude Jahvine. Jer nećete izići u hitnji, niti ćete ići bježeći, jer će vam prethodnica biti Jahve, a zalaznica Bog Izraelov. Četvrta pjesma o sluzi Jahvinu Gle, uspjet će sluga moj, podignut će se, uzvisit i proslaviti. Kao što se mnogi užasnuše vidjevši ga, tako mu je lice bilo neljudski znakaženo, te obličjem više nije naličio na čovjeka. Tako će on mnoge zadiviti narode, i kraljevi će pred njim usta stisnuti, videći ono o čemu im nitko nije govorio, shvaćajući ono o čemu nikad čuli nisu. Izaija, poglavlje 53. Tko da povjeruje u ono što nam je objavljeno, kome se otkri ruka Jahvina? Izrastao je pred njim poput izdanka, poput korijena iz zemlje sasušene. Ne bijaše na njem ljepote ni sjaja, da bismo se unj zagledali, ni ljubkosti da bi nam se svidio. Prezren bijaše, odbačen od ljudi, čovjek boli, vičan patnjama, od kog svatko lice otklanja, prezren biješe, odvrgnut. A on je naše bolesti ponio, naše boli nas je uzeo, dok smo mi držali da ga Bog bije i ponižava. Za naše grijehe probodoše njega, za naše njega satriješe, na njega pade kazna radi našeg mira, njegove nasrane isijeliše. Poput ovaca svi smo lutali i svaki svojim putem je hodio. A Jahve je svalio na nj bezakonje na sviju. Zlostavljahu ga, a on puštaše i nije otvorio usta svojih. Kojanje naklanje odvedoše ga. Ko ovca nijema pred onima što je strižu, nije otvorio usta svojih. Silom ga se i sudom riješiše, tko se brine za njegovu sudbinu. Da, iz zemlje živih ukloniše njega, za grijehe naroda njegova nasmrt ga izbiše. Ukop mu odrediše među zločincima, a grob njegov bi bogatima, premda nije počinio nepravde, nit su mu usta laži izustila, al se jahvi svidje da ga pritisne bolima žrtvuje li život svoj za naknadnicu, vidjet će potomstvo, produžit sebi dane i jahvina će se volja po njemu ispuniti. Zbog patnje duše svoje vidjet će svjetlost i nasititi se s poznajom njezinom. Sluga moje pravedni opravdat će mnoge i krivicu njihovu na sebe uzeti. Zato ću mu mnoštvo dati u baštinu i s mogućnicima plijen će dijeliti jer sam se ponudio na smrt i među zlikovce bio ubrojen, da grijehe mnogih ponese na sebi i da se zauzme za zločince. Izaija, poglavlje 54. Plodnost Jeruzalema Kliči nerutkinjo koja nisi rađala, podvikuj od radosti ti što ne znaš za trudove, jer osamljena više djece ima negoli udata, kaže Jahve. Raširi prostor svog šatora, razastri, ne štedi platna svog prebivališta. Produži mu užeta, kolči će učvrsti, jer proširit ćeš se desno i lijevo. Tvoje će potomstvo zavladat narodima i napučit će opustjele gradove. Ljubav Jahvina Ne boj se, nećeš se postidjeti, ne srami se, nećeš se crvenjeti. Zaboravit ćeš sramotu svoje mladosti, i više se nećeš spominjati rugla u dovištva svoga. Jer suprug ti je tvoj stvoritelj, ime mu je Jahve nad vojskama. Tvoj je otkupitelj svetac Izraelov, Bog zemlje svekolike on se zove. Jest ko ženu ostavljenu, u duši ucviljenu, Jahve te pozvao. Zar se smije otpustiti žena svoje mladosti, pita Bog tvoj. Za kratak trenutak ostavih tebe, al u sućuti velikoj opet ću te prigrliti. U provali srđbe sakrih načas o tebe lice svoje, al u ljubavi vječno je smilovah se tebi, govori Jahve, tvoj otkupitelj. Bit će mi ko za nojnih dana, kad se zakleh da vode nojine neće više preplaviti zemlju. Tako se zaklinjem da se više neću na tebe srdit, Niti ću ti prijetiti nek se pokrenu planine i potresu brijezi, al se ljubav moja neće odmać od tebe, nit će se pokolebati moj savez mira, kaže Jahve koji ti se smilovao. Novi Jeruzalem O nevoljnice, vihorom vitlana, neutješna, gle, postavit ću na smaragd tvoje kamenje i na safir tvoje temelje. Od rubina dići ću ti kruništa, vrata tvoja od prozirca, ograde ti od dragulja. Svi će ti sinovi Jahvini biti učenici i velika će biti sreća djece tvoje. Na pravdi ćeš biti zasnovana. Odbaci je skobu, nemaš se čega bojati. Odbaci strah, jer ti se neće primaći. Ako li te napadnu, neće doći od mene. Tko se na te digne, zbog tebe će pasti. Gle, ja sam stvorio kovača koji raspaljuje žeravu i vadi iz nje oružje da ga kuje, ali stvorih i zator nikada uništava. Neće uspjeti oružje protiv tebe skovano. Dokazat ćeš da je zao svaki jezik što na te udari na sudu. To je baština slugu Jahvinih, to im je pobjeda od mene, riječ je Jahvina. Izaja, poglavlje 55. Hrana ubogih o svi vi koji ste žedni, dođite na vodu. Ako novaca i nemate, dođite. Bez novaca i bez naplate kupite vina i mlijeka. Zašto da trošite novac na ono što kruh nije i nadnicu svoju na ono što ne siti? Mene poslušajte i dobro ćete jesti i sočna ćete uživati jela. Priklonite uho i k meni dođite, poslušajte i duša će vam živjeti. Savez sklopit ću s vama savez vječan, savez milosti Davidu obećanih. Evo, učinih te svjedokom pucima, knezom i zapovjednikom narodima. Evo, pozvat ćeš narod koji ne poznaješ. I narod koji te ne zna, dohrlit će k tebi radi Jahve, Boga tvojega, i sveca Izraelova, jer on te proslavio. Blizina Jahvina Tražite Jahvu dok se može naći, zovite ga dok je blizu. Nek bezbožnik put svoj ostavi, a zlikovac naume svoje. Nek se vrati gospodu, koji će mu se smilovati, k Bogu našem, jer je veliko u praštanju. Jer misli vaše nisu moje misli, i puti moji nisu vaši puti, riječ je Jahvina. Visoko je iznad zemlje nebo, tako su puti moji iznad vaših putova, i misli moje iznad vaših misli. Moć Jahvine riječi Kao što daždi i sniježi s neba bez prestanka, dok se zemlja ne natopi, oplodi i ozeleni, da bi dala sjeme sijaču i kruha za jelo, tako se riječ koja iz mojih usta izlazi ne vraća k meni bez ploda, nego čini ono što sam htio i obistinjuje ono zbog čega je poslah. Završetak knjige da, s radošću ćete otići i u miru ćete biti vođeni. Gore će i brda klicati od radosti pred vama i sva će stabla u polju pljeskati. Umjesto trnja rast će čempresi, umjesto koprive mirta će I bit će to jahvi na slavu, kao znak vječan, neprolazan. Izaija, treći dio knjige proroka Izaije, poglavlje 56. Jahve prihvaća obrednike. Ovako govori Jahve, držite se prava i činite pravdu, jer će uskoro doći moj spas i objaviti se moja pravednost. Blago čovjeku koji čini tako i sinu čovječjem što se toga pridržava, koji poštuje subotu da je neoskvrni i koji ruke sve čuva od svakoga zladjela. Neka sin tuđinčev koji je prionuo uz Jahvu ne govori, jamačno će me Jahve odvojiti od svojega naroda. Neka uškopljenik ne govori, ja sam evo tek suho drvo, jer ovako govori Jahve. S uškopljenicima koji obdržavaju subotu, koji izabiru što je meni drago i ostanu postojani u savezu mome, podići ću u kući svojoj i među svojim zidovima spomenik i ime, bolje nego sinovima i kćerima daću im vječno ime koje neće biti iskorijenjeno. A sinove tuđinske koji pristadoše uz Jahvu da mu služe i da ljube ime Jahvino i da mu budu službenici koji poštuju subotu i ne oskvrnjuju je i postojani su u savezu mome, njih ću dovesti na svoju svetu goru i razveseliti u svojem domu molitve. Njihove žrtve paljenice i klanice bit će ugodne na mojem žrtveniku jer će se dom moj zvati dom molitve za sve narode. Riječ je gospoda Jahve koji sabire raspršene Izraelce. Sabraću ih još povrh onih koji su već sabrani. Nedostojnost glavara Sve zvijeri poljske dođite jesti i sve vi zvijeri šumske. Svi su mu stražari slijepi i ništa ne shvaćaju. Svi su oni psi nijemi ne mogu lajati, sanjaju i drijemlju, najmilije im je spavati. Psi su to proždrljivi, nezasitni, pastiri su to bez razbora. Svaki svojim putem okreće, svaki za dobitkom svojim. Dođite, donijet ću vina, napit ćemo se pića žestoka i sutra će biti kao danas izobilje veliko preveliko. Izaija, Poglavlje 57. Pravednik gine i nitko ne mari, uklanjaju ljude pobožne i nitko ne shvaća, da, zbog zla uklonjen je pravednik, da bi ušao u mir. Tko god je pravim putem hodio, počiva na svom ležaju. Pristupite sad, sinovi vračarini, leglo preljubničko i bludničko, s kim se podrugujete? na koga razvaljujete usta i komu jezik plazite? Niste li vi porod grešan i leglo lažljivo? Vi koji se raspaljujete među hrašćem, pod svakim zelenim drvetom, žrtvujući djecu u dolinama i u rasjelinama stijena. Proručka tužaljka protiv idolopoklonstva Dio je tvoj među oblucima potočnim, oni, oni su baština tvoja njima izlijevaš ljevanicu njima prinosiš darove zar da se time ja utješim na gori visokoj uzdignutoj svoj si ležaj postavila i popela se onamo da prinosiš žrtvu klanicu za vrata i dovratke metnula si spomen svoj daleko od mene svoj ležaj raskrivaš penješ se na nj i širiš ga pogađala si se s onim s kojima si voljela lijegati sve si više bludničila s njima, gledajući im mušku snagu. Suljem za molekom trčiš, s pomastima mnogim, nadaleko posla glasnike svoje, strovali ih u podzemlje. Iscrpljena si od tolikih lutanja, ali nisi rekla beznadno je. Snagu si svoju nanovo našla, te nisi sustala. Koga si se uplašila i pobojala, da si se iznevjerila? da se više nisi mene spominjala, niti si me k srcu uzimala. Šutio sam, zatvorio oči, zato me se nisi bojala, ali ću objavit o tvojoj pravdi i djelati tvoja neće koristiti. Kad uzmeš vikati, nek te izbave kipovi koje si skupila, sve će ih vjetar raznijeti, vihor će ih otpuhnuti. A tko se ume uzda, baštini će zemlju, i zaposljest će svetu goru moju. Pjesma utjehe Govorit će se, naspite, naspite, poravnajte put, uklonite zapreke s puta mog naroda, jer ovako govori višnji i uzvišeni, koji vječno stoluje i ime mu je sveti. U prebivalištu visokom i svetom stolujem, ali ja sam ispotlačenim i sponiženim da oživim duh smjernih, da oživim srca skrušenih. Jer neću se prepirati do vijeka, ni vječno se ljutiti, predamnom bi podlegao duh i duše što sam ih stvorio. Zbog grijeha lakomnosti njegove razgnjevih se, udarih ga i sakrih se rasrđen, ali on okrenu za srcem svojim i vidjeh putove njegove. Izliječit ću ga, voditi i utješit one što s njim tuguju, stavit ću hvalu na usne njihove. Mir, mir onom tko je daleko i tko je blizu, govori Jahve, ja ću te izliječiti. Al opaki su poput mora uzburkanog, koje se ne može smiriti, valovi mu mulj i blato izmeću, nema mira grešnicima, govori Bog moj. Izaija, poglavlje 58. Viči iz sveg grla ne suspreži se, glas svoj poput roga podigni. Objavi mom narodu njegove zločine, domu Jakovljevu grijehe njegove. Dan za danom oni mene traže i žele znati moje putove, kao narod koji vrši pravdu i ne zaboravlja pravo Boga svoga. Od mene ištu pravedne sudove i žude da im se Bog približi. Zašto postimo ako ti ne vidiš? Zašto se trapimo ako ti ne znaš? Gle, u dan kad postite, poslove nalazite i na posao gonite radnike svoje. Gle, vi postite da se prepirete i svađate i da pesnicom bijete siromahe. Ne postite više kao danas i čuće vam se glas u visini. Zar je meni takav post volji u dan kad se čovjek trapi? spuštati kao rogoz glavu k zemlji, sterati poda se kostrijeti i pepeo. Hoćeš li to zvati postom i danom ugodnim Jahvi? Ovo je post koji mi je po volji, riječ je Jahve gospoda. Kidati okove nepravedne, razvezivati spone jarmene, puštati na slobodu potlačene, slomiti sve jarmove, podijeliti kruh svoj zgladnima, uvesti pod krov svoj beskućnike odjenuti onog koga vidiš gola i ne kriti se od onog tko je tvoje krvi. Tad će sinut poput zore tvoja svjetlost i zdravlje će tvoje brzo procvasti. Pred tobom će ići tvoja pravda, a slava Jahvina bit će ti zalaznicom. Vikneš li, Jahve će ti odgovorit, kad zavapiš reći će, evo me. Ukloniš li iz svoje sredine jaram, ispružen prsti, besjedu bezbožnu, Nadešli kruha gladnome, nasitiš li potlačenog, tvoja će svjetlost zasjat u tmini i tama će tvoja kao podne postati. Jahve će te vodit bez prestanka, sitit će te u sušnim krajevima, on će krijepit kosti tvoje i bit ćeš kao vrt zaljeven, kao studenac kojem voda nikad ne presuši. I ti ćeš gradit na starim razvalinama dići ćeš temelje budućih koljena, zvat će te popravljačem pukotina i obnoviteljem cesta do naselja. O šabatu, zadržiš li nogu da ne pogaziš subotu i u sveti dan ne obavljaš poslove, nazoveš li subotu milinom, a časnim dan Jahvi posvećen, častiš li ga odustajući od puta, bavljenja poslom i pregovaranja, ta ćeš u Jahvi svoju milinu naći, i ja ću te provesti po zemaljskim visovima, da ću ti da uživaš u baštini oca tvog Jakova, jer Jahvina su usta govorila. Izaija, poglavlje 59. Psalam Ne, nije ruka Jahvina prekratka da spasi, niti mu je uho otvrdlo da ne bi čuo, nego su opačine vaše jaz otvorile između vas i Boga vašega. Vaši su grijesi lice njegovo zastrli i on vas više ne sluša. Jer ruke su vaše u krvi ogrezle, a vaši prsti u zločinima. Usne vam izgovaraju laž, a jezik podlost mrmlja. Nitko s pravom tužbu ne podiže, niti koga sude po istini. Uništavilo se uzdaju, laž kazuju, začinju zloću, a rađaju bezakonje. Legu jaja gujina, tkaju mrežu paukovu, Pojede li tko njihovo jaje umire, razbijeli ga, iz njega i ljutica izlazi. Njihovim tkanjem nemoguće se odjenuti, ne možeš se pokriti njihovom rukotvorinom. Rukotvorine su njihove dijela zločinačka, rukama svojim čine nasilje. Mnoge njihove uzlo hitaju, i brze su da krv nevinu proliju. Misli su im misli zločinačke, pustoš i propast na njenim su putima put mira oni ne poznaju na stazama njihovim nema pravice iskrivili su svoje putove ko njima kreće mira ne poznaje stog se pravo od nas udaljilo zato pravda ne dopire do nas nadasmo se svjetlosti a ono tama i vidjelu a ono u tmini hodimo pipamo kao slijepci duž zida tapkamo kao bez očiju spotičemo se u podneku u sumraku sasvim zdravi kao da smo mrtvi. Svi mumljamo kao medvjedi i gučemo tužno kao golubovi. Očekiva smo sud, a njega nema i spasenje od nas je daleko. Jer mnogo je naših opačina pred tobom i grijesi naši protiv nas svjedoče. Doista, prijestupi su naši pred nama, mi znademo svoju krivicu. Pobunili smo se i zanijekali Jahvu, odmetnuli se od Boga svojega, govorili podlo, odmetnički, mrljali u srcu riječi lažljive. Tako je potisnuto pravo i pravda mora stajati daleko, jer na trgu posrnu istina i poštenju nema više pristupa. Jahve na dijelu Vjernost je ponestalo, a tko izbjegava zlo, bude opljačkan. Jahve vidje i ne bi mu milo što nema pravice. Vidje da nema čovjeka, začudi se što nema posrednika tad mu pomože njegova mišica i njegova ga pravda poduprije. Pravednost je obukao ko oklop stavio na glavu kacigu spasenja. Osvetom se odjenuo ko haljinom, ogrnu se revnošću kao plaštem. Vratit će svakome po njegovim dijelima, gnjev svojim protivnicima, odmazdu dušmanima. Sa zapada vidjet će ime Jahvino i slavu njegovu s istoka sunčanog jer doći će kao uska rijeka koju goni dah Jahvin. Ali doći će otkupitelj Sionu i onima od sinova Jakovljevih koji se obrate od svog otpadništva riječ je Jahvina. Proroštvo A ovo je moj savez s njima, govori Jahve. Duh moj koji je na tebi i riječi moje koje stavih u tvoja usta, neće izići iz usta tvojih ni usta tvojega potomstva ni izusta potomstva tvojih potomaka od sada pa do vijeka, veli Jahve. Izaija, poglavlje 60. Uskrsnuće Jeruzalema Ustani za sini, jer svjetlost tvoja dolazi, nad tobom blista slava Jahvina, a zemlju evo tmina pokriva i mrklina narode, a tebe obasjava Jahve i slava se njegova javlja nad tobom. Tvojoj svjetlosti koračaju narodi I kraljevik istoku tvoga sjaja. Podigni oči, obazri se, Svi se sabiru, k tebi dolaze. Sinovi tvoji dolaze iz daleka, Kćeriti nose u naručju. Gledat će štad i sjati radošću, Igrat će srce i širice, Jer k tebi će poteći bogatstvo mora, Blago naroda k tebi će pritjecati. Mnoštvo deva prekrićete, Jednogrbe deve, iz Midjana i Efe. Svi će iz šebe doći, donoseći zlato i tamjan i hvale jahvi pjevajući. Sva stada kedarska u tebi će se sabrati, ovnovi nebajotski bit će ti na službu. Penjaće se, ko ugodna žrtva na moj žrtvenik, proslavit ću dom slave svoje. Tko su oni, što lebde poput oblaka, ko golubovi prema golubinjacima svojim? Da, to se zbog mene sabiru brodovi, lađe su taršiške pred njima da iz daleka dovezu tvoje sinove, a s njima srebro njihovo i zlato, zbog imena Jahve, Boga tvojega, zbog sveca Izraelova koji te proslavi. Zidine će tvoje obnoviti stranci i kraljevi njihovi služit će ti. U svojoj srđbi ja sam te udario, ali u svojoj naklonosti opet ti se smilovah. Vrata će tvoja biti otvorena svagda, ni danju ni noću neće se zatvarati, da propuste k tebi bogatstva naroda s kraljevima koji ih vode. Jer propast će narod i kraljevstvo koje ti ne bude htjelo služiti i ti će se narodi sasvim zatrti. K tebi će doći slava Libanona, čempresi, jele i brijestovi skupa, da ukrase prostor mojega svetišta, podnožje će moje proslaviti k tebi će sagnuti, dolaziti sinovi tvojih tlačitelja, pred noge ti padat, koji te prezirahu, nazivat ćete gradom Jahvinim, Sionom sveca Izraelova. Zato što si bio ostavljen, omražen, izbjegavan, učinit ću te vječnim ponosom, radošću od koljena do koljena. I ti ćeš sisati mlijeko naroda, sisat ćeš grudi kraljeva, i znat ćeš da sam ja, Jahve, spasitelj tvoj, silni Jakovljev, tvoj otkupitelj. Mjesto mjedi donijet ću zlato, mjesto željeza donijet ću srebro, mjesto drva mjed, mjesto kamena željezo. Za glavara tvoga postavit ću mir, pravdu za vladara. Više se neće slušat o nasilju u tvojoj zemlji, ni o pustošenju i razaranju na tvojem području zidine ćeš svoje nazivati spasom, slavom svoja vrata. Neće ti više sunce biti svjetlost danju, nit će ti svjetlit mjesečina, nego će Jahve biti tvoje vječno svjetlo i tvoj će Bog biti tvoj sjaj. Sunce tvoje neće više zalazit, nit će ti mjesec pomrčati, jer će Jahve biti tvoje vječno svjetlo i okončat će se dani tvoje žalosti. Svi u tvom narodu bit će pravednici, i posjedovat će zemlju do vijeka. Mog nasada izdanici mojih ruku dijelo, da bih se u njima proslavio. Od najmanjega postaće tisuća, od neznatnoga moćan narod. Ja, Jahve, govorio sam, u pravo ću vrijeme izvršiti. Izaija, poglavlje 61. Prorokov poziv Duh Jahve, gospoda, namenije, jer me Jahve pomaza, posla me da radosnu vijest donesem ubogima, da iscijelim srca slomljena, da zarobljenima navijestim slobodu i oslobođenje sužnjevima, da navijestim godinu milosti Jahvine i dan odmazde Boga našega, da razveselim ožalošćene na Sionu i da im dadem vijenac mjesto pepela, ulje radosti mjesto ruha žalosti, pjesmo zahvalnicu mjesto duha očajna. Izvat će ih hrastovima pravde, nasadom jahvinim na slavu njegovu. Oni će nanovodići drevne razvaline, sazdati opet mjesta poharana, ruševine prošlih pokoljenja. Tuđinci će doći da vam stada pasu, stranci će vam biti ratari i vinogradari. A vas će zvati svećenici jahvini, nazivaće će vas službenici boga našega. Uživat ćete bogatstva naroda, blagom se njihovim dičiti. Dvostruka bijaše njihova sramota, rug i prezir bijahu im baština, zato će u zemlji svoje baštinit dvostruko, njihova će biti radost vječita. Jer ja, Jahve, ljubim pravdu, a mrzim grabež nepravedni. Vjerno ću ih nagraditi i sklopiti s njima savez vječni slavno će im biti sjeme među pucima i potomstvo među narodima. Tko god ih vidi, prepoznaće da su sjeme što ga Jahve blagoslovi. Radošću silnom, u Jahvi se radujem, duša moja kliče u Bogu mojemu, jer me odjenu haljinom spasenja, zaogrnu plaštem pravednosti, kao ženik kad sebi vijenac stavi ili nevjesta kad se uresi nakitom. Kao što zemlja tjera svoje klice, kao što u vrtu niče sjemenje, učinit će gospod da iznikne pravda i hvala pred svim narodima. Izaija, poglavlje 62. Druga pjesma o uskrsnuću Jeruzalema. Sionu za ljubav neću šutjeti. Jeruzalema radi neću mirovati, dok pravda njegova ne zasine ko svjetlost, dok njegovo spasenje ne plane ko zublja. I puci će vidjet tvoju pravednost, i tvoju slavu svi kraljevi. Prozvat ćete novim imenom, što će ga odrediti usta Jahvina. U Jahvinoj ćeš ruci biti kruna divna i kraljevski vijenac na dlanu Boga svoga. Nećete više zvati ostavljenom ni zemlju tvoju opustošenom, nego ćete zvati moja milina, a zemlju tvoju udata. Jer ti si milje Jahvino i zemlja će tvoja imat supruga. Kao što se mladić ženi djevicom, tvoj će se graditelj tobom oženiti. I kao što se ženik raduje nevjesti, tvoj će se Bog tebi radovati. Na zidine tvoje Jeruzaleme stražare sam postavio, ni danju ni noću ne smiju zašutjeti, o vi koji podsjećate Jahvu, vama nema počinka. I ne dajte mu mira dok ne obnovi Jeruzalem, dok ga opet slavom na zemlji ne učini. Zakle se gospod desnicom i mišicom svojom snažnom. Neću više dati žita tvoga za hranu neprijateljima, neće više tuđinci piti tvoga vina o kojem si teško radio. Neka ga jedu oni koji su ga želi i neka hvale Jahvu, neka ga piju oni što su ga trgali u predvorju mojega svetišta. Završna pjesma Prođite, prođite kroz vrata, poravnajte put narodu. Nasipajte Nasipajte cestu, uklonite s nje kamenje, podignite stijeg narodima. Evo, Jahve oglasuje do nakraje zemlje. Recite kćeri Sionskoj, evo dolazi tvoj spasitelj, evo s njim naplata njegova i njegova nagrada ispred njega. Oni će se zvati sveti narod, otkupljenici Jahvini, a tebe će zvati traženi, grad neostavljeni. Izaija Poglavlje 63. Apokaliptička pjesma Tko je taj što dolazi iz Edoma, iz Bosre, u haljinama crvenim? Tko je taj što veličanstveno odjenut pun snage korača? Ja sam to koji naučavam pravdu, velikat spasavam. Zašto je crvena tvoja haljina i odijelo kao onog koji gazi u kaci? U kaci sam sam gazio, od naroda nikog ne bijaše, u gnjevu ih svom izgazih i izgnječih u svojoj jarosti, krv mi njihova poprska haljine i skaljah svu odjeću svoju. Jer dan osvete bijaše mi u srcu, došla je godina mojeg otkupljenja, ogledah se, al ne biješe pomoćnika, začudih se, al ne biješe potpore. Tada mi je moja mišica pomogla i moja me srđba poduprla u gnjevu svom satrijeh narode, u bijesu sveih izgazih i zemlju polih krvlju njihovom. Salam, slavit ću ljubav Jahvinu, slavna dijela njegova, za sve što nam Jahve učini, za veliku dobrotu, domu Izraelovu, što nam je iskazao u svoje samilosti, u obilju svoje ljubavi. Reče, dosta, oni su narod moji, sinovi koji se neće iznevjeriti. I on im posta spasiteljem u svim njihovim tjeskobama. Nije slao poslanika ni anđela, nego ih je sam spasio. U svojoj ljubavi i samilosti sam ih je odkupio, podigao ih i nosio u sve dane od davnine, ali se oni odmetuše, ožalostiše sveti duh njegov. Zato im je postao neprijatelj i sam je na njih zavojštio. Spomenuše se tad davnih dana i sluge njegova Moesija. Gdje li je onaj koji izvuče iz vode pastira stada svojega? Gdje je onaj koji udahnu u njega duh svoj sveti? Koji je Mojsijevu desnicu vodio veličanstveno svojom mišicom? Koji vodu pred njima razvoji i steče sebi ime vječno? Koji ih povede dnom bezdana kao konja po pustinji i nisu se spoticali? Poput stoke što silazi u dolinu, Duh Jahvin vodio ih počivalištu. Tako si ti vodio narod svoj i slavno ime sebi stekao. Pogledaj s nebesa i vidi iz prebivališta svoga svetog i slavnog. Gdje li je ljubomora tvoja i snaga? Zar se susteglo ganuće Tvoga srca i samilost tvoja prema meni? Ah, suću ti nam svoje neustegni, jer otac si naš. Abraham nas ne poznaje, i ne spominje na se Izrael? Jahve, ti si naš otac, otkupitelj naš, ime ti je oduvijek. Zašto, o Jahve, zašto nas puštaš da lutamo daleko od tvojih putovan? Zašto si dao da nam srce otvrdne da se tebe više ne bojimo? Vrati se radi slugu svojih i radi plemena što su tvoja baština. Zašto bezbožnici gaze tvoje svetište? a neprijatelji naši blate tvoju svetinju. Odavna postao smo kao oni kojima više ne vladaš i koji tvoje ime više ne nose. O, da razdereš nebese i siđeš, da ime svoje objaviš neprijateljima. Pred licem tvojim tresla bi se brda, pred tobom bi drhtali narodi. Izaija, poglavlje 64. Kao kad oganj suho granje zapali, i vatra vodu zakuha. Čineć dijela strahotna, neočekivana, silazio si i brda su se tresla pred tobom. Od vijeka se čulo nije, uho nijedno nije slušalo, oko nijedno nije vidjelo, da bi koji Bog osim tebe takvo što činio onima koji se uzdaju u njega. Pomažeš onima što pravdu čine radosno i tebe se spominju na putovima tvojim. Razgnjevi smo te, griješi smo, od tebe se odmetnu smo. Tako svi posta smo nečisti, a sva pravda naša ko haljine okaljane. Svi mi ko lišće otpado smo i opačine naše ko vjetar nas odnese. Nikog nema da tvoje ime prizove, da se probudi i osloni od tebe. Jer lice si svoje od nas sakrio i predao nas u ruke zločinima našim pa ipak, naš si otac, o Jahve, mi smo glina, a ti si naš lončar, svi smo mi dijelo ruku tvojih. Ne srdi se, Jahve, odveć žestoko, ne spominje se bez prestanka naše krivice. De pogledaj, ta svi smo mi narod tvoj, opustješe sveti gradovi tvoji, Sion posta pustinja i pustoš Jeruzalem, dom svetinja naša i ponos naš u kom te oci naši slavljahu, ognjem izgori i sve su nam dragocenosti opljačkane. Zar ćeš se na sve to jahve sustezat, zar ćeš šutjet i ponižavati nas odveć žestoko? Izaija, poglavlje 65. Besjeda protiv idolopoklonstva, budućnost Jeruzalema. Potražiše me koji ne pitahu za me, nađoše me koji me ne tražahu, reko evo me, evo me, narodu koji ne prizivaše ime moje. Svakda sam pružao ruku narodu odmetničkom koji hodi putem zlim, za mislima svojim, narodu koji me bez prestanka u lice srdi, žrtvuju po vrtovima, kad prinose na opekama, na grobovima stanuju i noće na skrovitim mjestima, jedu svinjetinu, meću uz dijele jela nečista. I još govore, ukloni se, ne prilazi mi da te ne posvetim. Oni su mi dim u nosu, oganj što gori povazdan. Evo, sve je napisano predamnom, neću ušutjet dok im ne platim, dok im ne platim u njedra, za bezakonja vaša i vaših otaca sva zajedno, govori Jahve, koji su prinosili kad na gorama i pogrđivali me na brežuljcima, izmjerit ću im u krilo plaću za dijela prijašnja. Ovako govori Jahve, kao što o soku u grozdu vele, ne uništavajte ga, u njemu je blagoslov, tako će učiniti i ja radi slugu svojih, neću sve uništiti. Izvest ću iz Jakova potomstvo, a iz Jude baštinika gora svojih. Baštini će ih odabranici moji i moje će se sluge ondje naseliti. Šaron će postati pašnjak ovcama, a nizina Akorska počivalište govedima, narodu mojem koji mene traži. A vi, koji ste Jahvu ostavili, koji ste zaboravili svetu goru moju, koji pripremate stol gadu, koji meniju lijevate za mač sam vas odredio, pa ćete ničice da vas kolju. Jer zvao sam vas, a vi se niste odazvali. Govorio sam – a vi niste slušali, nego ste činili što je zlo u očima mojim, i zabirali ste što mi nije po volji. Stog ovako Jahve, Gospod govori: Evo, sluge će moje jesti, a vi ćete gladovati. Evo, sluge će moje piti, a vi ćete žeđati. Evo, sluge će se moje veseliti, a vi ćete se stidjeti. Evo, sluge će se moje radovati od sreće u srcu a vi ćete vikati od boli u srcu i kukati duše slomljene. Ime ćete svoje ostaviti za kletvu mojim izabranicima, tako te ubio Jahve, a sluge svoje on će zvati i drugim imenom. Tko se u zemlji bude blagoslivljao, nek se blagoslivlje Bogom vjernim. I tko se u zemlji bude kleo, nek se kune Bogom vjernim. Jer prijašnje će nevolje biti zaboravljene, od očiju mojih bit će sakrivene. Jer evo ja stvaram nova nebesa i novu zemlju. Prijašnje se više neće spominjati, niti će vam na um dolaziti. Veselite se i do vijeka kličite zbog onoga što ja stvaram, jer evo od Jeruzalema stvaram klicanje, od naroda njegova radost. I klicat ću nad Jeruzalemom, radovat se nad svojim narodom u njemu više neće čuti ni plača ni vapaja. U njemu više neće biti novorođenčeta koje živi malo dana, ni starca koji ne bi godina svojih navršio. Najmlađi će umrijet kao stogodišnjak, a tko ne doživi stotinu godina prokletim će se smatrati. Gradit će kuće i stanovat u njima, saditi vinograde i uživati rod njihov. Neće se više graditi da drugi stanuju, ni saditi da drugi uživa. Vijek naroda moga bit će ko vijek drveta, i zabranici moji dugo će uživati plodove ruku svojih. Neće se zalud mučiti i neće rađati za smrt preranu, jer će oni s potomcima svojim biti rod blagoslovljenika jahvinih. Prije nego me zovnu, ja ću im se odazvati. Još će govoriti, a ja ću ih već uslišiti. Vuk i jagnje zajedno će pasti. Lav će jesti slamu ko govedo, al će se zmija prahom hraniti. Nitko neće činiti zla ni štete na svoj svetoj gori mojoj, govori Jahve. Izaija, poglavlje 66. Opomena Ovako govori Jahve. Nebesa su moje prijestolje, a zemlja podnože nogama kakvu kuću da mi sagradite i gdje da bude mjesto mog prebivališta. Ta sve je moja ruka načinila i sve moje riječ je Jahvina, ali na koga svoj pogled svraćam? Na siromaha i čovjeka duha ponizna koji od moje riječi dršće. Protiv krivog žrtvovanja Ima ih koji kolju bika, ali i ljude ubijaju, žrtvuju ovcu, ali i psu vrat lome. Netko prinosi žrtvu ali i krv svinjsku, prinose kad, ali časte i kipove. Kao što oni izabraše svoje putove i duši im se mile gnu sobe njihove, tako ću i ja izabrati za njih nevolje nesmiljene. Pustit ću na njih ono čega se plaše. Jer zvao sam, a nitko se ne odazva, govorio sam, a nitko ne posluša. Nego su činili što je zlo u očima mojim, izabrali ono što mi nije po volji. Apokaliptička pjesma Poslušajte riječ Jahvinu, vi koji od njegove riječi dršćete. Govore braća vaša koja na vas mrze i odbacuju vas radi moga imena. Nek se proslavi Jahve pa da radost vašu vidimo, ali oni će biti postiđeni. Čuj, buka iz grada glas iz hrama. Glas je to Jahve koji uzvraća svojim neprijateljima. Prije neg bolove očutje, eto je rodila. Prije neg trudove osjeti, porodi dječaka. Tko je takvo što čuo, tko je takvo što vidio? Može li se zemlja u jednom danu napučiti, može li se narod odjednom roditi? A tek što je osjetila trudove, Sionka rodi sinove zar bih ja otvorio krilo materino, a da ono ne rodi, govori Jahve? Zar bih ja, koji dajem rađanje, zatvorio maternicu, kaže Bog tvoj? Veselite se s Jeruzalemom, kličite zbog njega svi koji ga ljubite. Radujte se, a radujte s njim svi koji ste nad njim tugovali. Nadojite se i nasitite na dojkama utjehe njegove, da se nasišete i nasladite na grudima krepčine njegove. Jer ovako govori Jahve, evo mir ću na njih kao rijeku svratiti i kao potok nabujali bogatstvo naroda. Dojenčat ću njegovu na rukama nositi i milovati na koljenima. Kao što mati tješi sina, tako ću i ja vas utješiti. Utješit ćete se u Jeruzalemu. Kad to vidite, srce će vam se radovati i procvat će vam kosti ko mlada trava. Očitovat će se ruka Jahvina na njegovim slugama i gnjev nad neprijateljima njegovim. Jer evo dolazi Jahve s ognjem, bojna su mu kola poput vihora, da u jarosti gnjev svoje iskali i prijetnje svoje u ognju žarkome. Da, sudit će Jahve ognjem i mačem svakom smrtniku, pobijenih Jahvinih mnoštvo će biti protiv poganskih misterija. Oni koji se posvećuju i čiste u vrtovima i za onog jednog u sredini, koji jedu svinjetinu, nečisto i miševe, svi će zajedno izginuti riječije Jahvina. Ja dobro poznajem njihova dijela i namjere njihove. Jahvina slava među narodima. Dolazim da saberem sve puke i jezike, i oni će doći i vidjeti moju slavu. Postavit ću im znak i poslat ću preživjele od njih k narodima u Taršiš, Put, Lud, Mošek, Roš, Tubal i Javan, k dalekim otocima koji nisu čuli glasa o meni ni vidjeli moje slave, i oni će navještati slavu moju narodima. I dovest će svu vašu braću između svih naroda kao prinos Jahvi, na konjima, na bojnim kolima, nosilima, na mazgama i jednogrbim devama, na svetu goru svoju, u Jeruzalem, govori Jahve. Kao što sinovi Izraelovi prinose prinos u čistim posudama u domu Jahvinu. I uzet ću sebi između njih svećenike, levite, govori Jahve, jer kao što će nova nebesa i zemlja nova koju ću stvoriti trajati predavnom, riječ je Jahvina, tako će vam ime i potom trajati. Od mlađaka do mlađaka, od subote do subote, dolazit će svi ljudi da se poklone pred licem mojim, govori Jahve. Izlazeći, gledaću trupla ljudi koji se od mene odmetnuše, crv njihov neće umrijeti i njihov se oganj neće ugasiti, bit će na gadost svim ljudima.